Drage gledateljice i gledatelji, dobrodošli na Atma Podcast. Moj današnji gost je vrsni poznavatelj vedske filozofije i kulture. Njegovo duhovno ime je Nitaj Paramananda Das. On je bhakti yogi već više od 30 godina, bramanski kongregacijski svećenik te vrlo iskusan predavač. Čas mi ga je ugostiti u ovom podcastu. Pa krenimo! Nitaj Paramananda, dobrodošao mi u Atma podcast. Bolje vas našao. Evo, ti i ja se poznajemo, pa ja mislim skoro 25 godina ako po hramovima smo se susretali, hodočašćima, predavanjima. Ti si dao, koliko ja znam, na stotine i tisuće predavanja i ja bi komodno mogla reći po meni da si jedan od boljih poznavatelja vedske misli, mudrosti i filozofije i evo zaista mi je čast ugostiti te i ovdje na A. Atma podcastu. Evo da mi odmah krenemo onako uh, u glavu što se kaže. Što su Vede, od kud i od kad su Vede i jesu li one relevantne i danas? Pa kada govorimo o Vedama, onda je vrlo važna stvar je, koju moramo shvatiti to je da Vede kao kultura, kao filozofija i kao praksa su izrazito važne i jako primjenjive i danas u današnje vrijeme. Zato što se radi o praksi. Dakle, ne radi se samo o filozofiji, filozofskoj misli o teoriji, već se radi i o praksi. To je nešto što mi možemo svakodnevno prakticirati kao ostalo i neke druge, duhovne, duhovne procese, duhovnu praksu i vidjeti da li ona funkcionira ili ona ne funkcionira, kako funkcionira i zašto funkcionira i u kojim, u kojim područjima funkcionira. Vede su definitivno najstarija kultura na planeti, na planeti Zemlji jako puno imamo i dokaza, iako ne znam koliko uopće potrebno išta dokazivati, predskazivati ljudima da je to nešto što je apsolutno najstarije, neko drugi će doći reći ovo je najstarije, ono je najstarije, međutim, masa stvari ukazuju da se radi o znanjima koji su ovdje prisutni doslovce milijunima godina. Mm -hmm. Naravno, kada govorimo o milijunima godina, to je odma nešto na što će ljudi odreagirati poznavajući današnju uh, uh, današnje verzije uh, starosti civilizacija, kako se civilizacija razvijala, kakva su znanja dolazila i tako dalje. Međutim, mi moramo znati, to ćemo vidjeti i kroz ovaj podcast, taj kao, kao i onaj kojim ćemo govoriti o okultnim hermetičkim znanjima i tako dalje. Drugom prilikom e, vidimo da je zapravo vetska kultura doslovce se izdemasakrirana. Mm -hmm. I to sa jasnim, sa jasnim razlozima, isto kao i drevna paganska kultura, isto kao civilizacije Južne Amerike. Znači, ono što mi danas službeno znamo o njima, a ono što je stvarno istina, su jako velike razlike. E, Vede se dijele na četiri dijela, znači znamo Rig Vedu, Jađur Vedu, Sama Veda, atur, Atar Veda. Međutim, onaj dio veda koji se danas manje poznaje i koji, s kojim ljudi manje dolaze u kontakt, to su te takozvane pete, pete vede, znači Purane, Upanišade, koje zapravo govore o tom devocijskom aspektu vedske kulture. Nama za nas je jako važno da znamo jednu stvar, a to je da vetska kultura ne dolazi sa ovog planeta. Ona nije, niti je izmišljena na ovom planetu, niti pripada, niti pripada jednoj specifičnoj rasi, jednom, jednom specifičnom modulu ljudi koji ima pravo na to znanje, nitko drugi nema. Mi imamo takve, mi imamo takva znanja, mi imamo takav način razmišljanja Uh, u krutom hinduskom sistemu, međutim hinduski sistem je jedno izvorne vede, prava vetska kultura i vetsko znanje, nešto da, sasvim to je drugo. važno za naglasiti, da. Tako da uh, vetska kultura u principu dolazi sa duhovnih sfera, dolazi iz transcendentalnih sfera, ali o tome ćemo reći nešto, nešto kasnije. Znači, ima, postoje jako puno riječi, mi imamo čak i tu riječ, u hrvatskom se to manje osjeti, ali recimo u srpskom gdje je ekavica se više osjeti propovedamo, veda, pripovedamo, veda, pri, dajem znanje, jer veda znači znanje, da, da, da. isto kao u uh, hermetičkim okultnim znanostima imamo gnozu, mm -hmm. gnostičko znanje, gnostička kultura, gnostička civilizacija i tako dalje. Um, znači imamo, ne znam, dva je dva, tri je tri, četiri je čatur, pet je panča, deka je deset, mm -hmm. tamas, tama je tamas mm -hmm. i tako imamo par hiljada riječi. Dobro, to je to, to indoevrosko porijeklo. Višnju korijeklo. sve višnji, ja? Višnu, sve višnji i tako dalje i tako dalje. Znači imamo, to je duboka kultura koja je ostavila jedan jako uh, velik utjecaj zapravo na čitavu planetu. Mm -hmm. Ove takozvane PTVD nemaju fokus toliko u Varnašnom darmi. znači nemaju toliko fokus u onim društvenim, samo u društvenim redovima, o duhovnim redovima, tko ima kakva prava, tko ima kakva zaduženja, tko ima kakvu prirodu, iako je to znanstven proces. Nažalost, danas je u mnogo čemu krivo shvaćen, pa i degradiran iz takozvane povlaštene kaste, Brahmana, Kšatrija, koji su zapravo taj sistem degradirali na nešto što je jako neprirodno ne znači smatrajući, smatrajući razlike u tim kastama i u tim dubokim u toj dubokoj čovjekovoj prirodi koja je povezana u tim društvenim i, i, i spiritualnim stremljenjima na, neki, na jedan način gdje je zapravo znanje vetske kulture ostalo kao nekakvo elitno znanje ili kao nekakav elitni impak na čitavo društvo samo iz određene klase ljudi bramana. međutim mm -hmm. tako je bramana međutim ono što je važno ovdje reći to je da osim te varnaša madarme budući da to nije znanje ovoga svijeta imamo nešto što se naziva davi varnaša madarma davi varnaša madarma znači da je zadatak duše da ona probudi zapravo svoj izvorni položaj ljubavi prema bogu a to znači da osoba može pripadati, da tako kažemo, određenoj kasti, ali da to nju ni na koji način neće diskvalificirati da ona bude a, dobra duhovna osoba, da ona bude napredna duhovna osoba i da u krajnjoj konsekvenciji na kraju završi u tom svom, a, na tom svom duhovnom putu Uh, ili u Bramadžotiju, znači u energiji svevišnjeg gospodina u tom impersonalnom shvaćanju ili u personalnom shvaćanju, znači Vajkunta planete, Goloka Vrindavan i tako dalje i tako dalje. Znači, to je vrlo važna stvar. Mi imamo medicinu u vedi, arhitekturu, matematiku, imamo logiku, imamo ostale vrste prirodnih i društvenih znanosti, ali ono što, na, što veda, na što vede posebno stavljaju naglasak je zapravo na taj devocijski dio, na taj duhovni dio, na taj transcendentalni dio koji nama ne omogućuje samo takozvanu nagradu zato što smo pobožni ili zato što slijedimo određeni sistem, već nam omogućava da spoznamo istinsku svoju dušu, a to je da je duša vječna, da je duša neuništiva, da je duša nepromjenjiva i da je oduvijek takva bila da takva jest i da će oduvijek takva biti na tevaham na na sarve ataparam znači objašnjeno u Bhagavad giti nikada nije bilo vremena kada je ovo znanje nikada nije bilo vremena kada da ovo znanje nije postalo, da duša kao takva nije postojala znači svi smo ovdje prisutni da, tam, da malo parafraziram taj stih, od uvijek je tako bilo, tako jest i od uvijek će, i od uvijek će tako biti. Ja. To je ono što je za vetsku kulturu, za vetsku civilizaciju i za vetska znanja najvažnije. Ove ostale stvari su stvari koje nama omogućavaju da mi funkcioniramo kao civilizacija, da mi funkcioniramo kao društvo, da mi poznajemo sve one aspekte društva koje su nama potrebni da bi na neki način egzistirali u ovom materialnom svijetu, Međutim, te stvari su privremene. To znamo iz, iz drugih procesa, iz drugih duhovnih kultura, da ove stvari koje se nalaze u materialnom svijetu su u stvari privremene. Prije ili kasnije morat ćemo napustiti ovaj materijalni svijet mm -hmm. morat ćemo napustiti pa čak i bez obzira da li netko smatra da poslije toga odlazi u raj ili ne odlazi nigdje ili odlazi bogu mm -hmm. koju kakav god, kakva god dio svjetonazora da mi prihvatimo a, moramo se suočiti sa jednom stvari a to je da duša mora prije ili kasnije doći u trenu, u, u poziciju da napusti ovo smrtno materijalno tijelo kako i na koji način ćemo mi napustiti ovo smrtno materijalno tijelo, gdje ćemo otići, kakva je naša daljna destinacija, daljna sudbina, to ovisi o onoj vrsti svjesnosti i onoj vrsti aktivnosti koje mi sprovodimo u ovom životu i koje smo sprovodili u prošljim životima. Naravno, ukoliko imamo svijest o prošljim životima. E, mi često čujemo izraz, recimo, u raznim ovakvim... E, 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 u raznim ovakvim druženjima, emisijama o vanzemaljcima. Znači, drevni vanzemaljci, ali malo ljudi zna šta to znači zapravo drevni vanzemaljci. Vede, vede jako, jako detaljno objašnjavaju čitavu paletu društva, čitavu paletu života koja nastaje u ovom univerzumu. I kada govorimo o tome, onda je važna stvar da razumijemo da je zapravo izraz vanzemaljac vrlo neprecizan termin. Mm -hmm. Jer bića koja su povezana sa majkom zemljom od uvijek su dolazile iz različitih svjetova. Barem govorimo o tim civiliziranim aspektima duša koje se nalaze na ovom planetu koja je zapravo jako interesantna mnogim bićima, zato što se nalazimo u onom dijelu sunčevog sustava i onom dijelu galaksije a, koja zapravo omogućava spoj između viših i nižih svjetova. Zemlja je od uvijek bila planet gdje su se razna bića spuštala, gdje su razna bića imala, imala potrebu ili da uživaju, ili da izvuku nekakav koris, neku interes, ili da tu naprosto prebivaju. A, znači da to nije samo stanovište Veda kada gledamo sve starije civilizacije mi ćemo vidjeti da ljudi da su ljudi jako dobro poznavali i zakone karme o kojima ćemo nešto kasnije govoriti zakone reinkarnacije zakone duhovnosti spiritualizma i to vrlo, vrlo visokog znači jednu vrlo visoku svijest koja nama omogućava da upravo spoznamo to ja nisam ovo grubo materijalno tijelo ja sam ja sam duša Bhaktivedanta Svami je često znao, ljudi su znali dosta biti zbunjeni sa njegovom izjavom duhovna duša. Pa im nikako nije bilo jasno kako duhovna duša, kako može biti duša, pa i onako je duhovna. Zašto imamo govoriti duhovna duša? Međutim, Bhaktivedanta Svami je objasnio da mi imamo jako velik broj ljudi koji smatra da u stvari mi nismo duša, nego mi smo tijelo koje ima dušu. Ali to nije točno. Mi smo duša koje ima tijelo govoreći o tome da smo duhovna duša, zapravo znači da je duša u istinu spirit, da je to osobnost, da je to duhovna kvalifikacija, da je to duhovna kvaliteta, da je to naša prava osobnost izvorna, od kuda zapravo mi dolazimo, dakle, iz duhovnog svijeta. Ne iz viših planeta, ne iz rajskih planeta i tako dalje, nego već da dolazimo iz onih, evo idemo tako reći, vanzemaljskih područja, Uh, da ovdje odradimo nešto, da ovdje učinimo nešto, da ovdje naučimo nešto. Mm -hmm. Neke duše to ne moraju prolaziti, neke duše to moraju prolaziti, ali sada to je jedno veliko pitanje koje bi nam jako puno vremena oduzelo zašto se te stvari dešavaju. Mm -hmm. uh, tako da recimo imamo galaktičke maje. Ja uvijek kad govorim o majama, onda um, onda uvijek namirno kažem galaktičke Maje jer ono što mi danas znamo o Majama i što službeno znamo o Majama kao civilizaciji, kao znanju, kao kulturi je isto tako jedno iz znanje, mi imamo kulturu koja je imala isto tako svoje impersonalna učenja, impersonalne aspekte, ali imala i personalne aspekte, to znači obožavanje, prilaženje božanskom ocu i božanskoj majci. Mm. imali su jako uzvišena pitanja takozvanih 13 galaktičkih tonova od koga je svaki ton predstavlja određeno pitanje koja je, koji je moj izazov u ovom životu koja je moja svrha kako da dostignem ljubav kako da najbolje služim sva živa bića i tako dalje znači svih 13 postulata to je tako jedna duboka fantastična duhovna znanost koja govori o odnosu između duše Boga i odnosu između drugih duša kako ih najbolje služiti jer je to bio zapravo jedini način da osoba dostigne samospoznaju. Zato jedna od izjava koji su imali drevni galakti, drevne galaktičke maje, znači to su ti naši vanzemaljci koji dolaze sa, sa, sa Kasiopeja, koji dolaze sa Siriusa, koji su sa, sa cijelim tim saziđem zapravo povezani na više razina, ne samo na jednoj razini, oni kažu da je najvaž, najvažniji način, ono što je najbitnije za nas u duhovnom životu je žrtvovanje. Ali ne žrtvovanje kako je nama pokazano, žrtvovanje u smislu da zamisli tako jednu maje imaju jedan fantastičan izraz pozdravljanja koji kaže ja sam moje drugo ti, a, a, a ti si moje drugo ja. Mm -hmm. Nadam se da sam točno rekao. Znači, to je tako jedno duboko duhovno iskustvo. I sad, jedan put mi imamo civilizaciju koja samo čeka da nekom iskopa srce, spali ga, pojede ga, baci ga u žrtvenu da. vatru i tako dalje. To je suluda. Da, da, da. To su izmišljotine. To je nešto što je vezano za, nakon odlaska, povlačenja galaktičkih Maja. Nakon toga dolaze, ostaju jedan, jedan mali dio majanskih plemena koja, koje, se, koje se pomiješalo sa plemenima koja su bila u ono vrijeme, bilo je i takvih plemena, znači u Južnoj Americi koja su bila dosta divlja, necivilizirana. I onda je tu, tu su se već dešavale nekakve devijacije. Ali ono što mi znamo od izvornih galaktičkih maja, to nema veze sa izvornim majama kakve one u istinu jesu. Zašto sam njih posebno spomenuo? Zato što je masa stvari, imate yoga, mudre, Mm. razni način duhovne prakse ili meditacije koji je gotovo identičan ili jako blizak, jako sličan sa savjetskom, a nas kroz drugom savjetskom kulturu da. a na sasvim, e sad dolazimo mi imamo Inke, imamo Asteke imamo Egipat, jako povezan sa Sirijom sa Sirijusom, maje su bile vezane za sunce, za mjesec ali i Sirijus, Sirijus alfa i Sirius beta dakle, imamo dva Sirijusa, imamo jedan Sirijus a uh, tako da načimo imamo kulture povezane sa andromedom imamo uh, drevni babilon znači imamo sumerane jel tako mm -hmm. su -meru. su sumeru znači sa planine meru kičme zapravo glavne osnovice okosnice glavne kičme univerzuma koja se proteze u milionima i milionima milja to su astrološke proporcije ovoga neslučajnih razmjera od zapravo dolazi taj narod izvorno, iako ih mi često povezujemo sa Anunakijima, sa planetom Nibiru i tako dalje. Civilizacija koja je došla, doslovce ni nije otkuda i koja je otišla samo u jednom, u jednom trenutku. Znači, kada pogledamo te civilizacije, kada pogledamo njihova znanja, vidjet ćemo da su oni koristili identične ili gotovo identične simbole znači svetu geometriju koju ćemo poveza, koju ćemo o kojoj ćemo govoriti u uh, okultnim znanostima jer šta znači sveta geometrija to su sveti to su duhovni simboli zašto je nama potreban simbol simbol ne samo da on sam po sebi ima duhovnu, zna, duhovnu snagu i predstavlja ili određenu duhovnu silu ili određeno božanstvo vodever kako god imamo uh, kako god imamo duhovnu spoznaju i duhovno vjerovanje već posjeduju i jednu posebnu stvar jednu posebnu moć, a to je što simbol može označiti sve ono što je nama nemoguće ili izrazito teško opisati ili objasniti riječi. Kao podsvijest, ulazi u podsvijest, jel? Ona, ono, tako dakle, ono ulazi u podsvijest, ono ima svoju energetsku snagu, ima svoju energetsku jačinu, ali nam objašnjava, ti kad vidiš pentagram, heksagram, svastiku, i tako dalje, i tako dalje, Onaj ko dobro poznaje, naš kao netko ko dobro poznaje kao neki majstor ko dobro poznaje kompjuter ili televizor ili radio, čim ga otvori, on odma zna šta je šta, nikomu mm. ništa ne treba objašnjavati, tako mm -hmm. je majstor u tome. Da, da. Sve zna pamet što se dešava. Tako netko ko dobro poznaje sve tu geometriju, netko ko dobro poznaje tu vetsku znanost ili znanost ovih civilizacija o kojima smo govorili, on će samo vidjeti i znače kom, znače poruku i znače je iskoristiti za za svoje djelovanje na najbolji mogući način. Znači, cijela planeta Zemlja je bila pod, pod veskom kulturom, znači pod tom varšom, koja je bila podijeljena na takozvane otoke. Mm -hmm. e, dobro, mi znamo da su se ti kontinenti svoje vremeno razdvali, da su bili spojeni, u to sada ne bi ulazio. Međutim, čitava vetska kultura što vidimo u Šimat Bhagavatumu, pogotovo od učenja, učenja Maharaja Parikšita, Uh, možemo vidjeti da je zapravo cijela planeta bila pod utjecajem vetske kulture. Ali tu moramo reći jednu stvar. Bila je pod utjecajem vetske kulture u Satija Jugi, u tom takozvanom zlatnom dobu, u prvom dobu. Uh, nakon toga kako je došlo do degradacije, odnosno do promjene do promjene drugih juga, onda vetska kultura više nije bila dominantna svugdje na planeti. Međutim, u Satija Jugi čitava planeta je bila pod utjecajem vetske kulture. Nama je sada teško reći što se i kako dešavalo zato što se, kada, zato što se te, a, a, zato što se te juge, a, ta doba se izmjenjuju. I nije sada da smo imali, ne znam, zlatno doba, Satija juga, ova juga, ona juga, došla Kali juga i tako dalje. I onda gotovo, nema više zemlje. Mm -hmm. ja? Ne, nego dolazi novi ciklus. Cik, novi juga. Mm -hmm. Zato, zato je nama zato je nama i tekako dobro poznato da je ovo kultura koja traje desecima milijuna godina prisutna na ovoj zemlji. Naravno da mi imamo snage na ovom svijetu, u ovoj planeti koje se izrazito trude da to znanje bude pokriveno, sakriveno, da ono bude degradirano, da ono bude uništeno do kraja ili da bude prezentirano, a ono, to je staro par stotina godina, evo tu dvije, tri hiljade godina. Kome je da, da to u lijepom... interesu? Nekim demonskim silama ili... Što bi ti je rekao? Pa, pobožnim silama sigurno nije. Da. Ali istinski pobožnim silama sigurno nije. Nije u interesu zbog toga što... Ako govorimo o ovim izvornim starim drevnim znanjima, onda ćemo znati da, je, da su to znanja koja ljudima daju stvarno znanje, mm -hmm. daju im edukaciju, daju im moć. Nije puka vjera. Ako tako je, nije puka vjera. Imaš realizaciju. Ako ja sada pijem mlijeko ili pijem kavu ili što bi bhakti vedanta maharaj eh, rekao, ako želiš znati što je med, kako će tebi netko objasniti šta je med? Med može izgledati kao i firnais postovarsko ljepilo, uh -huh. smola, otkud ja znam da je to med. Ja vjerujem jer sam naviko vidjet med, ali ja ne znam je li to med. Znači nema drugoga nego otvoriti taj med, I, tu staklenku probati je i probavati jedno vrijeme. Naravno, kod meda ćemo odmah shvatiti da je med, ali kod veda nećemo odmah shvatiti sve stvari. To su stvari koje trebaju prakticirati. Ljudi danas nisu zainteresirani. Ne samo da nisu zainteresirani na, za, za duhovnost, nego su zainteresirani za materijalno uživanje za čisti hedonizam, lako za materialno uživanje mm -hmm. i uživanje se može prebaciti na duhovne, u duhovne razine naprosto da ono što radimo, ono što imamo, da, bude da slino, to ponudimo, da, da, da to ponudimo da. u nekakve više svrhe da se to pročisti. Da. Ja, ali u, u, definitivno radi se o, o klasi ljudi, o klasi demona, doslovce, tko su ti demoni? Stalno pričamo o tim demonima. Jesu li to neka ono bića užasna? Ljudi, obično kad kažeš demon zamišlja o neke ono čudovišta. Ili su to jednostavno ljudi koji izgledaju kao mi, ali imaju neke druge motive? Ko su demoni? Demon je, Bakti Vedanta s opisuje demona kao osobu koja... Ne mora to biti nužno demon, kao biće demon. To da. može biti i demonski mentalitet. Znači, radi se o ljudima, radi se o bićima, zapravo ne, radi se o bićima koja mrze Boga, koja ne vjeruje mm -hmm. u Boga i koja zapravo rade sve suprotno tome. Njima je u interesu samo jedna stvar, a to je kontrola. To je najveći afrodizijak. Seks nije ništa u usporedbi sa uh, osjećajem moći i ne samo moći u smislu da smo mi moćni, nego i u nadmoći. Znači, mi kontroliramo stvarima na svijet, u svijetu, mi kontroliramo ovom planetom, mi kontroliramo ljudskim resursima i tako dalje. To je imitacija Boga, ali dobro, s time da moramo shvatiti jednu stvar, ću možda nešto malo kasnije reći, ima toliko puno stvari pa mi treba malo i pomoći ovoga laptopa, ali govorit ćemo tu i kad govorimo o tajnim društvima kad ćemo govoriti na sljedećem podcastu i o tim okultnim znanjima, moramo reći također da a, a, postoji i onaj dio demona ili onaj dio sljedbenika demona koji živi moralnim životom. Ha? Jer to je, to je nešto što se zove demonolatrija. Znači, ljudi su od uvijek imali potrebu da prilaze Bogu. Ili da prilaze anđelima, arkanđelima, polubogovima, ovima ili onima. Uh -huh. I od njih bi dobivali nešto. Dobivali bi znanje, dobivali bi moć, dobivali bi iscijeljenje, dobivali bi bogatstvo i tako dalje i tako dalje. Međutim, demonolatrija je isto jedna znanost za ljude koji nemaju interesa niti da služe Bogu, niti da se obraćaju Bogu, niti višim bićima nego nišim bićima. Nižim bićima. Tako je. Obožavajući njih, oni su isto jako moćni. Bog Niž... im je isto dozvolio. Kao što su anđeli, arhanđeli. Tako, tako. je. Znači imamo taj svijet tame. Jel? Mm -hmm. Imamo taj svijet tame, to što će moja supruga objasniti. Svijet klifota. Imamo sefirote. Imamo znači gore. Imamo cijeli jedan duhovni put opisan u kabali i mm -hmm. izvornom mističnom tarotu koji je namjenjen duhovnom uzdizanju, ali imamo i svijet klifota. To je svijet demonolatrije, to je svijet tame, to je svijet podzemlja. Ali kako Jel, anđeli spadaju u svijet tame? Jer... Ne, anđeli ne spadaju u svijet ok, tame. Krivo sam te Mislim, postoje, Dobre. možemo mi reći, imaju postoje anđeli tame. Jel, to je, mm -hmm. Mi kad mi kažemo anđeli, arkanđeli, obično mislimo na ta, na ta viša bića, mm -hmm. uh, kako smo navikli, iako mnogi ljudi ne znaju da i ni ti naši anđeli baš ne izgledaju onako kako mi mislimo. So, Sa krilima to. Krili to. <laughs> da, sam, da, da, dobro, to možda okay. u nekom drugom, nekom drugom prilikom, da. Znači, da se vratimo na ovo, imamo civilizacije iz Andromede, Plejade, Oriona, Arcturusa, Sirius Alfa, Sirius Beta, Zeta Reticuli, znači imamo toliko tih razno raznih vanzemaljskih rasa i razna ta bića su dolazila na, na ove planete da ostave svoj utjecaj Uh, ovdje. Uh, recimo imamo priču koja je jako poznata i, i mnogi ljudi je jako vole, obožavaju, ono, puno fanova u svijetu, gospodari, gospodari Prstanova. Mm -hmm. Zašto ih spominjem? Spominjem ih zato što su direktno povezani s ovim civilizacijama. Znači, mi imamo jednog Tolkina koji je bio izvanredan književnik, mm -hmm. koji je bio izvanredan majster jer treba, treba znati i napisati ako imaš sve podatke. Međutim, Tolkien, budući da je pripazao, pripadao jednom od tajnih društava on je zapravo samo ukomponirao priču istinitih gospodara a, a, prstenova koji su bili stvarni izvorni kraljevi spušteni na zemlju iz tih takozvanih gralskih dinastija. Zato imamo danas priču potrega za gralom. Mm, uh -huh. Potrega za gralom i sad je to nekakav gral, sad ću ja popiti iz toga grala i evo ti vječnog života Mene u zemlji dembeli. Ne, to nema veze. Radi se o gralskim dinastima, to su izvorni kraje, kraljevi koji su uistinu spušteni na zemlju. Znaš, često čuješ u ezoteričnim krugovima 13 kraljeva, 13 loza ne, da, da. koji vlada planetom i tako dalje. Ovoga, i to je sad sve stavljeno, stavljeno u jedan dosta negativan kontekst što je samo djelomično točno. Ja. Znači mi imamo određene gralske loze koje su bile a, a, napredne Sve su bile napredne, ali jedne su bile vrlo konstruktivne za ljudska bića Neki možda nisu baš bili toliko a, konstruktivni Međutim, a, a, ta znanja su postojala, zapravo sigurno i dan danas postoje u Cambridgeu postojao je jedan odjeljak, onako koji je bio VIP odjeljak, ali nije bio VIP odjeljak samo za studente nego, nego i od profesora većina njih nisu ni znali uopće da taj, da taj dio knjižnice ili da taj dio knjiga uopće postoji on je bio stvarno rezerviran za samo nekolicinu, za samo nekolicinu ljudi ovoga, koji su imali kontakt znači sa tom, sa tom literaturom tako da možemo vidjeti da su te gradske dinastije izvorne dinastije izvornih kraljeva kraljevali tisućama, desecima i stotinama hiljada godina prije nego što mi uopće poznajemo bilo kakvu, uh, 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 bilo kakvu vecku uh, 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 bilo kakve druge kulture i one kulture koje nama netko prezentira kao evo to je povijest to je povijest uh, to, je, to je povijest zemlje. Znači o, o, o tim pravim gospodarinama prstanova moglo bi se jako puno govoriti jer, u, jer vlasnici tih takozvani prstanova, to su stvarno bili prstanovi, prstanovi moći. Ja znam da je danas za čovjeka, za ljude, to toliko izgleda kao nekakav science fiction, naime čovječe, o čemu pričaš, ono, u kom si ti filmu, gdje ti briješ. Jel? Uh -huh. Ali to je zato što ne poznajemo te moći koje su bile od prije. Ne poznajemo tu svetu geometriju. Ne poznajemo one duhovne zakone koji su danas kompletno maknuti ili marginalizirani, a zapravo ne poznajemo tu moć koja je dolazila iz ceremonijalne magije. Ceremonijalna ma magija, magija, mag, svečenstvo, je duhovni proces. Ne mora biti crna magija, može biti bijela magija, može biti transcendentalna magija, jel? kada govorimo o magiji a uh, ceremonijalna znači mi imamo ritual to je nešto što se iznova iznova ponavlja kao i mi danas ako obožavamo ne višnu a krišnu ovoga ili onoga koga god i svaki dan imaš određene molitve određene mantre određene, uh, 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 određeni ritual što se nudi kada se nudi kako se nudi to također spada u ceremonijalnu magiju, jedino što je mi u različitim kulturama ne, ne nazivamo ceremonijalnom magijom imamo nekakvu drugu, nekakav drugi naziv artikuliramo ga na nekakav drugi način možda zato što ceremonijalna magija zvuči premistično nešto tamno, nešto mračno i tako dalje i tako dalje znači mi imamo ovdje cijelu jednu, cijelu jednu paletu a, a, kraljeva koji su se zvali pomazanici ali zašto zato što su bili zato što su se mazali a, a, uljem guštera Jel, iz porodice varana, čini mi se, oni veliki mm -hmm, gušteri. E, I onda se to ulje se, u tim ritualima se, oni su se premazivali kad su se posvećivali, kad su dobivali te moći da vladaju nad ljudima ili bićima na planeti Zemlji i tako dalje. I oni su se zvali uh, uh, muskus, iz toga je ispo, toga je ispo uh, uh, meša, mesah mešah, mesija mesija uh -huh. znači pomazanik i to u stvarno u punom smislu riječi mesija nije onaj koji dola... to znači onaj koji silazi ali odakle je došao došao je od nekuda uh -huh. spušten je od nekuda jel tako mesija uh -huh. onaj koji dolazi mi to uvijek kad govorimo o Mesija, onda mislimo o velike avatare, mislimo na božanskog Hrista i tako dalje i tako dalje. Međutim, sva bića zapravo koja dolaze sa tim dubokim, visokim transcendentalnim znanjem, pogotovo kada dolaze iz tih gralskih dinastija, su se nazivale Mesija. Ha. Znači, onaj koji je bio pomazan, ali u istinu pomazan, ne premazan ko danas, mm -hmm. premazan svim mastima, nego stvarno pomazan svetim uljem, jer je takva bila tako je bila. Ovoga A što kažeš recimo ceremonija. na to kako neki ljudi zamjeraju kako recimo nazovimo to tako, ajde radi lakšeg svaćanja u hinduizmu se obožava toliko puno božanstava, te ceremonije, pa ka neki drže da je to jedna vrsta idolatrije. Što kažeš na to? Nema to veze sa idolatrijom. Mi moramo shvatiti da a ako osoba ne poznaje stvarno vetsku kulturu, da onda naravno da će biti u tome izgubljena. Kako sad? Ti obožavaš Harija, ti obožavaš Višnu, a ti obožavaš Gopala, ti obožavaš Madan Mohana, ti obo... To je sve jedna Šiva, te ista... Brahma, ljudi su ono toliko... Dobro, to je druga stvar. Znači, mi imamo, ako gledamo vrhovno obozanstvo, kao Višnu, mm -hmm. ili kao Krišnu, izvonu svevišnju božansku osobu, ako gledamo to na taj način, onda ćemo vidjeti da zapravo Bog provodi razne zabave ili ima razne moći ili daje, daje razne vrste blagoslova i onda ljudi kada ga obožavaju Onda ga zovu različitim načinom. Ko što tebe može neko zvati, može te zvati Krišna Dživani, a neko te može zvati Džive, a neko te može zvati Krišna. Nas, Imamo, a, imaš, nadom, imaš nadimke. Tako mi u odnosu sa Bogom, možemo imati mnogobrojna imena ali da se radi o jednoj te istoj osobi i onda ako za boga kažeš madan mohan znači da je prekrasan toliko lijep da je čak da je čak i, Kupid. Čak i sam kupit kao bog ljubavi kao amor oduševljen je Ljepotom. Ljepotom, ljepotom svevišnje božanske da. svevišnje božanske osobe jel? onda kada ga nazovemo ne znam, govinda onda znači to je onaj koji čuva krave onaj koji štiti bramane i tako dalje a je li recimo Isus i Allah isto tako jedna od imena za apsolutnu istinu po tebi ili ne? Isus ne, Isus je avatar Isus mm -hmm. je, je šaktja veš avatar znači posebni opunomačenik od Boga mm -hmm. ali kada govorimo o Kristu Krist ili Hrist, krst, krsna, krsta, Krišna, u principu govorimo o svevišnjoj božanskoj osobi, mm -hmm. ali ona ima ona ima različita imena, čak i u muslimanskoj tradiciji. A što je Allahom? Allah, Alah? Allah? Allah, Allah je također bog samo ga muslimani obožavaju u impersonalnom aspektu. Aa. Međutim, zašto sam rekao čak zato što u e, islamskoj tradiciji ne možemo govoriti o Bogu koji ima oblik. Da, Govorimo da, da. isključivo o Bogu bez oblika, ali i on ima 99 imena. Mm -hmm. Jel? I svaki od tih od 99 imena, svaki dobar musliman zna šta ta, šta ta imena znači i može mu se obratiti i na taj način. Neka od tih imena daju materijalno obilje, zdravlje, bogatstvo, a mnoge daju, mnoga daju duhovno. Znači, vidimo da je tu velika sličnost. Znači, inače ih ovaj moji prijatelji poznani kako takom pretenciozno mogu reći a ovoga Ahmed Bosnić, često, često ih naziva Lijepa Božja imena. Znači, Imamo taj popis od 99 Božjih imena unutar unutar ovoga, uh, unutar, islamske, mm -hmm. uh, unutar islamske tradicije. Sad se ne mogu sjetiti što se me bila pitala uveziti. A, A zašto? Da, da. Znači, uh, sa druge strane imamo mnoge polubogove. Uh, mi imamo problem danas da, recimo, neko obožava Bramu ili Indru ili Šivu i sad svako kaže to je bog. Da, da. Radi se o polubogovima, radi se o ekstremno izrazito moćnim bićima ako Obični tako možemo bići, reći, nisu obična i, i, i taka, sve su samo nisu obična, ali nisu izvorna svevišnja božanska osoba Brahma uh -huh. kreira univerzum Indra je kralj rajskih planeta jel naravno uh -huh. sad bi neki učenic, ovaj učitelji vedske kulture rekli dobro ni, uh, Indra nije on rajski, on je neki on je moćni uh, on je moćan uh, uh, vanzemaljac koji dolazi uh -huh. iz te, te galaksije i tako dalje ok pustimo sa to a, uglavnom e, kada govorimo o tom mnogoboštu Ne radi se o mnogoboštu Nego se radi o tome što ljudi obožavaju različita vrsta Ili aspekte jednog božanstva Ili različite polubogove u skladu sa svom svjesnošću Kao što recimo jedan kršćanin može obožavati svetu Luciju Pa svetu Brigitu, pa može svetog Ilija Gromovnika mm -hmm. Imali smo Indru, pa Perun, Peruna, pa sad je postao sveti Ilija Gromovnik mm -hmm. ja? Znači imaš razne svece i obožavaš mnoge svece Jel? Mm -hmm. Tako i oni obožavaju razne anđele ili arkanđele ili razne jako moćna bića, polubogove, ali onda na kraju ispada jer on kaže to je moj vrhovni bog, on je sve stvorio. To je taj devocijski odna, odraz i devocijski, da tako kažemo, ta jedna duboka ljubav prema biću ili prema osobi, na osobi koju obožavaš i onda kažeš on je svevišnji bog, on je sve stvorio. Ali mi znamo da postoje različita bića koja imaju različite uloge u ovom univerzumu. Ja tako da nema govora, nema govora o, ovoga, o nekakvim špekulacijama. Što se tiče idolat, idolatrije, jedna stvar je važna, to je da ta božanstva ili nekakav oblik boga jel kao što imamo isus krista mi znamo kako je krist izgledao otprilike mm -hmm. jel znači ne možemo ga nacrtati s perčinom ovdje sa rinčicom ovdje ne znam sa uh, trakom oko glave koja je bila svilena umjesto ne znam trnja ili ovog onog postoji nekakav standard kako krist izgleda mm -hmm. postoji nekakav standard kako izgleda višnu kako izgleda krišna kako izgleda ofa tako je i ne možemo sad stvarati ne možemo stvarati, ne možemo izmišljati nešto što postoji. Idolatrija može biti vezana ili za potpuno neprirodna bića ili za bića koja čak uopće i ne postoje i mi ih proglašavamo za nešto što nismo i obožavamo. Koje kakve kipove, idole, koji nemaju nikakvu stvarnu niti vjersku, niti spiritualnu poveznicu. Ako mi znamo kako Krišna, oboža, kako Krišna izgleda, kako izgleda Višnu, kako izgleda Šimati i Radarani i tako dalje, znači postoje opisi i tih opisa se pridržavamo zato što su to vjerodostojni opisi nego ću reći otkud ti znaš da su vjerodostojni opisi kroz praksu baktioge ili kroz praksu gnoze gnostičkog kršćanstva ovoga ili onoga Ljudi će prije ili kasnije dobiti tu spoznaju, znači dobiju tu objavu gdje mogu vidjeti u skladu sa svojom svjesnošću i u skladu sa načinom kako su oni zapravo prakticirali svoj duhovni izražaj, njima će se ili božanstvo ili neki aspekt apsolutne istine prikazati u istinu da ga mogu vidjeti. I to neće biti nikakva iluzija, ali to, o tome ne možemo, to je onaj med. O tome ne možemo govoriti neko, ko, to nema, ko nema nikakvu vjeru, ko nema praksu u te stvari. Njemu ovo može biti prazna tlapnja i ljudi nemate pojma o čemu govorite. Samo ona osoba koja je vidjela određeno božanstvo, koja je stekla razne duboke duhovne realizacije, Intimne realizacije prisustva, snage ili moći određenog božanstva može shvatiti o čemu govorimo. Kao što će jedan kršćanin uh, ako ode u Međugorje ili ne znam negdje, samo on može shvatiti njegovo duboko duhovno iskustvo prisustva Božje majke, bogorodice, ovoga komu, kako će on nekome to opisati, objasniti. Mm -hmm, mm -hmm. Čak i da objasni se će na nivou teorije. Aha, to je vrlo interesantno. Znači, moraš to proživjeti. Moraš to osjetiti. Ili mistici, ne znam, islamski mistici, derviši i tako dalje. To je, znači, mi sad ulazimo u jedan, jedan, jako, jedan jako duboki oblik uh, duhovne egzistencije, duhovne prakse koju osoba može razumjeti jedino ako ju iskusi Praficio. sam. Znači, ako ju, ako ju prakticira. Naravno, svako će prakticirati u skladu sa svojom gunom, u skladu sa svojom prirodom, a, a, nekakav svoj duhovni izrađaj, izričaj i doživjeti apsolutnu istinu, možda na različite načine i oni mogu biti vrlo različiti, ali ne znači da nisu istiniti. Da. Ano. Znači, u principu, kažeš da vede opisuju apsolutnu istinu, to je zboga i kao osobu i kao energiju. Znači, i kao nekoga koji ima nekakav oblik osobnosti, ime, imena, i isto tako kao bezobličnu energiju. Tako da u principu svi su u pravu, jel? Da, svi su u pravu, samo se sad postavlja pitanje, ono, mi uvijek idemo ono, znaš, što je to, što je to u vedama, što je ono najizvornije. da, da. No? da. E sad, ako, je neko, ako neko, prakticira taj impersonalizam, znači ovoga, jogu, kroz aštanga jogu, kroz razne vrste mističnih joga i tako dalje, on će, ako je uistinu jako napredan u duhovnom životu, on će dobiti vrlo moćne i jake realizacije da je apsolutna istina bezgranična, bezvremenska i da predstavlju božansku ljubav, božansko svjetlo, božansku energiju i tako dalje. Međutim, Bog će se objaviti na sasvim drugačiji način, osobi koja ga obožava kroz, njeg, kroz njegov, kroz personalni aspekt. I sada tu postoje određene razlike do kojih ćemo mi možda malo doći. A, ovoga, zato što a, u duhovnom svijetu, kada gledamo duhovni svijet, onda imamo, imamo ta, to božansko svjetlo, imamo te bramađoti. Međutim, iznad Brahma Džotija postoje planete Vajkunte, postoji Ajodija, Uh, postoji dva raka, postoji Golokavrindavan, postoje tri divizije golo to su sve personalni aspekti, apsolutne istine. Nema smisla da mi ovdje sad obož, uh, ovoga objašnjavamo Krišna, kaže u Bhagavad Giti osoba me može spoznat samo predanim služenjem. Ali predano služenje koga služiš? Služiš osobu. Da, da. Kako ćeš služiti svjetlo? Kako ćeš služiti energiju? Kako ćeš služiti nešto što je što je što je bezlično. Međutim nema smisla potezati nekakvu duboku raspravu o tome da li je izvorno Bog, da li je postoji njegova izvorna priroda kao osobe ili izvorna priroda kao božanskog svjetla, odnosno božanske energije, sve prisutne energije i tako dalje. Brama buta prasanatmana šočati na sama sarvešu bute šumat baktim param. Znači osoba prvo mora doći do tog nivoa da vidi sva živa bića i jednako, da vidi sva živa bića povezana sa božanskom istinom, u svome srcu i, I u srcem i, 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 i u tijelu životinje i u tijelu biljaka i onda kada postigne, postigne ta jedan, tu jednu apsolutnu razinu svijesti onda ukoliko to želi može početi shvaćati personalne, personalne oblike personalne oblike. Znači, smatraš da je to veći level, osoba. viši level? U devocijskom smislu, znači, za nas koji prakticiramo taj baktiogu, znači, direktno obožavanje apsolutne istine kroz njezim personalni izraz i više nego jasno da se radi o tome da sve planete, sve kreacije, sve izlazi zapravo iz krišnog tijela. Zato mi imamo u Šimat u, u, u Bhagavatom 1, 2, 23 ima jako puno tih navoda u bagavatamu, onda ne znam 8, 9 Bhagavad gite i tako dalje. Objašnjena je zapravo ta priroda gdje je rečeno da Krišna kada se manifestira, znači on se manifestira u različite oblike Višnua. Ali kako se manifestira kada ulazi u materijalnu kreaciju? Manifestira se kao Maha Višnu. Garbo i Višnu koji ulazi u materijalni svijet. Ka manifestira se kao karano da višnu koji ulazi u svaki univerzum, u svaki atom u svaku u poru u svaku poru, ne, to je a, a, to je kaša i višnu. Znači imamo garboda kaša i karano kaša i kaša i višnu. Znači mi imamo cijelu jednu znanost. Kako doći do tog aspekta da, da, da shvatimo ko je da kaša i višnu, garbo da kaša i da kaša i višnu, maha višnu i onda nakon toga dolaze dolaze ostali aspekti apsolutne istine koji su koji su fizički koji imaju svoj oblik, imaju svoju formu, imate i u u, u judaizmu također postoje neki opisi recimo da je bog ima plavo tijelo boje lapis lazuli i kada se daju njegove proporcije to su ogromne proporcije, to su astrološke proporcije mm -hmm. koji leži na površini vode, na velikom oceanu, to je garbodaka ocean i tako dalje. znači mi imamo jako puno tih tih opisa imamo čak i neke ruske, ruske znanstvenike koji su prije nekakvih još 40 godina vršili istraživanja i onda su shvatili kada su proučavali prirodu ne samo našeg sunčevog sistema nego općenito univerzuma, svemira u kojem živimo i okolnih galaksija, shvatili su da on može funkcionirati na onaj način kako je opisan da funkcionira jedino ako postoji ogromna vodena površina koja sve to pokriva. Mm. ogromna vodena površina iz kojih izlazi sve ono što treba izaći, znači svi, svi svjetovi. A kako I sad, su u pogledam... opisano to stvaranje u principu materijalnog svijeta? Znači postoji duhovni svijet i onda u jednom momentu se stvara, jel? Taj je taj materijalni univerzum, svemir? Da, duhovni, postoje znači ta duhovna kreacija koja se u jednom trenutku Uh, objašnjeno, je, ne, objašnjeno je da duša uvijek ima odabir da li želi živjeti u toj duhovnoj transcendentalnoj prirodi uh -huh. uh, u toj vječnosti ili želi iz određenog razloga uh -huh. ne znamo zašto ali iz određenog razloga želi iskuši, iskusiti život u materijalnoj kreaciji a s obzirom da ima puno bića koji žele iskusiti, iskusiti život u materijalnoj kreaciji zato se i kreira ta materijalna kreacija jer u duhovnom svijetu ne možemo imati ego barem ne alter ego ili lažni ego možemo imati jedino ego koji je čist, koji je potpuno odvojen bilo kakvih materijalnih želja materialnih, materialnih koncepcija i tako dalje iz tog razloga je a, kreirana a, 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 mahatatva kreirana je materijalna energija mama i vama što živa loke, živa buta sanatana Jel? sva živa bića u ovom materialnom svijetu su putlice moje materijalne energije znači to je izjava to je izjava to je izjava Višnula, to je izjava krišne barem kada govorimo o vedama o vedskoj kulturi onda mo, onda moramo shvatiti da postoji razlika između izvorne transcendentalne prirode transcendentalnog svijeta rajskih planeta, jel mu kažemo odlazak u raj. Ljudi misle Rajni da je, je... to krajnji cilj, jel? Dobro, nekim da. ljudima je to krajnji cilj. Da. Zašto ne? Zašto ne bi bio svako ima pravo da ima svoj krajnji cilj? Ali oni misle da je to vječno nešto, da rajske planete. Rajske planete nisu vječne. Ono što smo zaradili, imaš, naravno postoje rajske planete više i niže. Imamo mm. Svarga loke, imamo Maha loka, Džana loka, Tapa Brama loka, ili Satja loka. Znači to su te planete velikih mudraca, Saptariši, jel? Mm -hmm na kojima prebivaju ti naši veliki, drevni, moćni vanzemaljci, zapravo to su riši i to su jogi, izrazito moćna bića koja imaju izrazito jaku, veliku ulogu u kreiranju, Ali u održavanju. Ali Jel su sanira. smrtni? Da li su smrtni? Da. Ha, ovako, sve što postoji u materijalnom svijetu je je smrtno. Međutim, kada govorimo o tim jako visokim, uzvišenim, uzvišenim bićima, ono što se njihova budućnost uglavnom je povratak. Većina ih se vraća natrag u duhovnu mm, egzistenciju nema, nema reinkarnacije. Da, mi imamo, da... Da, ne, za njih ne postoji reinkarnacija. Ovoga, mi imamo, naravno, opise gdje, će, gdje mi govorimo da vede objašnjavaju da živo biće postepeno pada u ovaj materialni svijet i to je krasno opisano u kabali, vidjet ćeš to je jedan prekrasan, prekrasan, opis kako iz ketera, iz te čiste duhovne transcendentalne prirode kako padamo u polje malkuta, u polje materializirane materializirane energije i on prekrasno opisuje taj pad duše o kojoj govori uostalom i origen Mm -hmm. jel on je prekrasan opis je origen dao znači prije nego što je inšikaniran Šika, prije je? <laughs> nego što je i oni šikanirani svi ostali koji su trebali biti šikanirani jasno je rekao duša dolazi to je njegov opis duša pada iz duhovnog carstva dolazi iz svog izvornoga oca u materijalnu kreaciju u materijalni svijet i na svom putu prolazi kroz rajske zemaljske i paklene planete i tako duša putuje gore dole gore dole sve dok se toliko ne pročisti da postane istovjetna sa svojim, sa svojim izvornim ocem tada postaje kvalificirana da se vrati u duhovno carstvo pa on je vede očito <laughs> Proučavao je vede kao i masa ostalih, jer radi se o prakršćanima, da. radi se o kršćanskim gnosticima koji jako dobro ovoga poznaju. U kojem stoljeću je bilo to s origenom? To je bilo treće ili, ili šeste stoljeće? Tako nešto, stoljeća. ne sjećam se točno Onda stoljeća. Onda on bio proglašen heretikom. Ma naravno, da. masa tek stvari je proglašena bila ovoga, ali mislim da ćemo i do toga ovoga dođ. Znači, mi smo imali mi uvid u ta stara izvorna vetska znanja i vidimo kako ta vetska znanja, kako ta vetska kultura je zapravo nevjerovatno moćna ona je izvorna. Nije problem u tome, nije, nije nikakva ideja, znaš ono, moj konj je bolji od tvoga konja, da. a svi ostali idete dole, pakel. Tamo bomo kako <laughs> To je, je suluda ideja. Svako može prići Bogu na onaj način kako smatra da mu želi prići, da mu mogu prići, mm -hmm. ali bitno je da se prilazi na izvoran vjerodostajan na način svako od nas ima pravo na svoju viziju, ima pravo na svoju osobnu duhovnu realizaciju, ali postoji određena razina, postoji određeni okvir izjave vjerodostojnih ljudi, vjerodostojnih avatara ili vjerodostojnih učitelja ili vjerodostojnih spisa koji opisuju kako se nešto radi i kako nešto izgleda. A to kako ono... znat ko je vjerodostojan ko nije? Po čemu to? Po čemu procijeniti to? Pa gledaj, odnos između duhovnog početnika, bilo koga. Ne govorimo mm. o vetskoj kulturi, može to biti bilo što. Mislim, kako će ljudi prepoznat, pogotovo danas imamo stvarno zaista more tih gurua procesa, kako da ljudi prepoznaju nešto autentično? Obično kad pričate o takvoj osobi, onda obično pitaš ko je tvoj duhovni učitelj. Tko mm. Ko je duhovni učitelj tvog duhovnog učitelja? Ko je njegov duhovni učitelj? Kojoj školi pripadate? Kojem procesu pripadate? Kakav proces slijediš? I onda to idemo usporediti sa izvornim spisima, bez obzira da li se radi o okultnom sistemu, o, nekom, o nekoj mistici, da li se radi o nekoj vjeri, da li se radi o nekoj religiji ili se radi o nekakvom transcendentalnom procesu. Znači, čak i ako uzmete impersonalni proces, ako uzmeš, jel? znači, uh, ovoga, kako se zove, Bože, ovoga, aštanga i oga. Znači, postoji, postoji procesi od prvog do osmog kako koji izgleda, kako koju vježbu radiš, kako izgledaju asane, kako se diše, pa ne možeš izmisliti svoj sistem disanja i reći to ja sam vidiš me ludilo. Meni je ovo još bolje. Da. Pa možda je ludilo. Možda si ušmrknuo naš neku bijelu do. crticu, pa je stvarno sve postalo ludilo. A mora postati sistem. Da. U svakoj školi mora postati mora postojati sistem jel mi imamo danas otpor prema tim sistemima zato što ih smatramo ograničavajućim međutim taj sistem nama pomaže da ostanemo u nekoj traci svatko ima pravo na svoj osobni izričaj svako ima pravo na svoju osobnu realizaciju ali ako govorimo o osobnim realizacijama i onda govorimo o tome da i onda govorimo dajemo opise koje nikada ni najveći mudraci jogi nisu dali a predstavljaju ist, stvarno onaj sukus duhovnog znanja nešto nije u redu s nama da. Ja? znači mi imamo, a, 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 mi imamo masu takvih ljudi i mi znamo što ti ljudi predstavljaju ako oni predstavljaju ne znam jogu ast, a, a ako je on sanjas jel? ako on veliki maharač a onda ne možeš ga poslije toga vidjeti da čika negdje u naokolo. Bakti Vedanta s kaže da svaka osoba ako želi biti prevarana, da će biti prevarana. Svog prevaranta. Ako osoba ima malo inteligencije, ako je malo iskrena u srcu, ona može doći i provjeriti znanje kod svoga učitelja. Naravno na ponizan način, ne na no, onaj, ajde reci ovo ne, što ovoga, jer ima i toga, imaš, mi imamo raznih pacijenata u ovom materijalnom svijetu, ali ako je osoba skromna, ako je osoba stvarno onako iskrena, ako priđe na jedan ponizan način, ipak se radi o osobama koji su svoje živote mm. stvarno posvetili duhovnosti, ovoga, Bog će sigurno takve ljude dovesti, da će im dovoljno znanje, dovoljno inteligencije da shvate, gleda, ovo je Bogus, ovo nema veze sa vezom, mm. Jel? Ili možda neće. Je li možda to ima čak i veze s nekom dobrom ili pobožnom karmom, nekim zalihama pobožnih dijela iz prošlih života, da osoba bude privučena pravim procesom, autentičnim procesom, Naravno da ne bude da žrtva ima. prevaranta. No? Naravno da ima naše. Za nas je jako bitno u kom stanju svijesti napustimo tijelo i kakve su naše djelatnosti mm. u ovom životu. Jam, mm. jam mm. vapis, bavan, u kojem god stanju uma da netko napusti tijelo. To će biti njegovo... To dostiže. To će biti njegovo odradište. Anta kaleća mame vas maran nukta kalevram ja prajati samad bavam jati ti natars, natra asta sam šeha. Ali ako netko obožava mene, kaže Krišna, ili ok, može, Jahve, Jehova, ok, taj personalni aspekt, ali Krišna kaže ako netko obožava mene, sigurno će dostići moje prebivalište. Da? Sigurno će dostići moje prebivalište. Moram ti znači, pohvaliti sanskrit. Svaka čast. A, e, nisam baš toliko siguran je ako, ako me bude slušao neki profesor sanskrita. Znači ti je li greškica e, da, da, će ono ovoga, ali dobro. Dobro te služi sjećanje. Znaš puno stihova još ovaj, iz Bagavad Gite. Da, i to stavi da? drilovi ovoga. Pa... ja se to sitim tu i tamo, ali ne tako da urokati Mislim, neke stvari često koristim ili razne molitve kavače da, kad ljudi traže da. ne znam nekakve zaštite ili nekakve jagije da im se rade rituali za zaštitu za ovo za ono. jer to imaš duhovne, znači imaš, ljudi imaju određene duhovne potrebe, ali imaju i karmakande potrebe. Znači ono materijalno mm -hmm. da mi bude bolje ovo, da mi Zdravljela. bude bolje ovo. Tako dalje. Onda se razne stvari koriste. Znači ta, te pete vede, znači ovoga ta transcendentalna transcendentalni aspekt vetskog znanja koji ide direktno znači na razvijenje čiste ljubavi prema Bogu ne podržava toliko karma kandu znači mm -hmm. prodonosne djelatnosti mm -hmm. I međutim dok mi dođemo na tog čistog nivoa takozvanog Gatman i vedanan, mm -hmm. potpuno predavanje to je čitav proces zato ja smatram da je u redu da ljudi imaju i takve potrebe, da imaju i takve A, želje. Ovoga, zašto tražiti od nekoga nekakvu čistu transcedenciju? Pa ja ne mogu tražiti od nikoga kad to nije moj nivo. Ja mm -hmm. imam određeni svoj nivo i funkcioniram na njemu, trudim se da funkcioniram na njemu mm -hmm. na najbolji mogući način. Ljudima mogu pomoći onoliko daleko koliko ide moje znanje i koliko ide moja uh, moja realizacija. Da. Je li po tebi u redu onda recimo da guruji, uh, na primjer, naplaćuju inicijacije i takve stvari koje su recimo u vetskom sistemu i to? Ne, inicijacija se ne smije naplaćivati, postoji nešto drugo. Zove se dakšin. To je donacija. Mm. To je milodar. Nema naplaćivanja donacija. Druga stvar kada neko naplaćuje kada netko naplaćuje određeno znanje ili određenu vještinu. Ne, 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 ja baš mislim na inicijacije koje ti guru daje za napredak u duhovnom životu, recimo u, u tim, reći, vetskim tradicijama. Radni guru ne, ne. iz Indije, ovo ono Ne, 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 ne to je apsolutno neprihvatljivo, ali gledaj za ljudima, ljude uh, uh, koji prakticiraju ili bhakti jogu ili koji dolaze iz takvih sredina, njima je potpuno normalno taj izraz ljubavi, to nije novac, to nije biznis. A ako ti imaš duhovnog učitelja koji inzistira na cijeni... Mm -hmm. Za inicijaciju, pogotovo govorimo o ovim, prva inicijacija, harinam inicijacija, mm. bramanska inicijacija, tako dalje, tu nema govora o plaćanju. Mm -hmm. Barem u našem sistemu ili u sistemu uh, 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 vajšna vizma, vašna vizma uh, nikad nit vidio, nit čuo da je mm -hmm. ikad itko tražio ili zahtijevao mm -hmm. uh, da se to plaća. Mm -hmm. Duhovno znanje je... se dobiva na dar i mora biti zasluženo. A ti ćeš iz svoje ljubavi dati donaciju. Tako je, ali druga stvar, druge to ljudi brkaju, ali ja ne bi sad toliko ušao u tome, gubit ćemo možda Zgubit ćemo vrijeme možda na tim stvarima koje nisu toliko bitne, postoje vještine, mm -hmm. postoje vršenje jagi, postoje vršenje rituala, postoje karmičke analize, astrološke analize, one trebaju biti vrednovanje. Dobro to. Ja znam da sad neko može doći i reći ali to u neka vremena i ni to se nije naplačivalo. Nije se naplačivalo zato što su ljudi imali potpuno drugu svjesnost. Mm. I ti ljudi su najčešće bili i održavani, izdržavani, cijelo selo te izdržavao ili te kraj izdržavao. A tvoj jedini posao je bio da radiš to što radiš, da radiš te vještine ili da drugim ljudima pomažeš u svim tim spiritualnim i u drugim tim karmakanda djelatnostima i tako dalje, tako da nije bilo potrebe. Ali danas gdje su ljudi prepušteni sami sebi, mm -hmm. ovoga, određena, određena razmjena mora postojati. Mm -hmm. Tako je kada, mislim da je to bio je li to bio sezan? E, mislim da, da je, e, ja se ispričavam ako sam možda pogriješio, ali mislim da se radilo, nije bio Matis, mislim da je bio sezan. Uglavnom, e, došla je jedna žena i zamola da, da napravi, jednu, da iscrta jednu sliku. Mm -hmm. I onda on došao, du, du dum, bam, bam, za deset minuta slika je bila gotova i naplatio je, ja ne znam, neku dobru cijenu. Žena je bila ono, kako mi možete naplatiti tako veliku cijenu za deset minuta? Mislim da je se zanobio. On je rekao, ne, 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 ovaj, ne plaćate vi 10 minuta moga rada, nego 30 godina moga iskustva. Da, da, da. da ali kad mi imamo taj mentalitet dobiti što više dat što manje, jel? znaš, ono jugo mentalitet, jel? Nek, niko mene ne može tako malo platiti koliko ja mogu malo raditi. Nema šanse da prihvati ovu filozofiju, sve će popljuvati jer mu je to u interesu. Da. Ovoga, tako je Nikolo Paganini kada je došao u beč, onda je išao na koncert i onda je ovaj, zaustavio Kočijaša i Kočijaš ga je vozio u operu. I onda mu je naplatio 20 groša i Nikolo Paganini dođe i kaže kako 20 groša, zadnji put kad sam bio koštala su 2 groša. on ovaj mu kaže, ha ja, šta, su, šta je 20 groša za nekoga ko svira na jednoj žici? A Paganini kaže, evo tebi 2 groša, ostali 18 ćeš dobit kada ćeš vozit kosiju na jednom kotaču. <laughs> Nisam čula tu prispodobu. Tako znači, mnoga ta znanja se brkaju sa duhovnom transcendentalnim znanjem i sa duhovnim transcendentalnim ili nekim drugim vještinama. Mm -hmm. I onda pogotovo ako imamo ljude koji to ne rade onako Evo, kad imam vremena pa črčnem cimo tamo ovamo, nego su posvećenici toga, onda, trebaju dobi, onda za to trebaju dobiti adekvatnu nagradu. Slažem Zašto? Se. Zato što ne rade ništa drugo. Slažem se. Potpuno, su, potpuno su posvećeni tome. Dobro, e, ja sam htio reći e, da... Uh, kod ovih promjena, kod ovih mjena uh, ovaj, civilizacija, odnosno mjena i satja, juga 2 para, juga treta, juga kali, juga i tako dalje, do tih degradacija i do, do i do ovakvih degradacija, lažnih gurua, lažnih proroka i tako dalje, ima tu cijela... Ateizma, o... totalnog... Mamona. Ma znaš šta, ateizam ko ateizam je manje štetan. Čovjek dođe i kaže, ne vjerujem Boga, o čemu pričate ljudi, niste da je to normalni. bolje nego da zabrije neke da. lažne... Da, nema tice do prasice, u čemu da, ti da. pričaš? Lakše je njega usmjeriti na Nema, ne, ne, ne trebaš ga ništa usmjeriti, zašto da. bi ga usmjeravao? On ne vjeruje, ne želi vjerovati boli ga briga. I to je u redu. <laughs> da, da. Ali čovjek ima pravo na to. Tako je, ima slobodnu volju. Šta slobod će mu misle, ideš pakel, ne znam kud ide. Nije bitno kud ide, to da. je njegova stvar, njegov odabir. Ali kad imaš nekoga ko uzima vetsko znanje ili uzima uopće općenito duhovno znanje i onda od toga napravi nekakav šov, ti ljudi rade neuporedivo već u štetu. Ovaj čovjek ne mora nikakvu štetu napraviti. Da. Ja znam x ljudi koji uopće nisu ni malo vjernici, koji su čisti agnostici, ali su moralni ljudi. Uh -huh. Mislim, nećemo sad govoriti duhovni moral, spiritualni moral, šta da, je da. ono. Nije bitno, ali taj čovjek ono, radi, radi svoj život... Radi svoj posao, nikog ne uništava, nikog ne uštečuje i ima svoj moral. Mm -hmm. Ima svoja pravila, ima svoja načela mm -hmm. i on se toga drži. A onda mm -hmm. s druge strane imaš nekog takozvanog duhovnjaka koji napravi šov. Mm -hmm. ja, tako da u tom kontekstu zapravo taj, tu situaciju mi nemamo samo radi smjena juga koje se postepeno mijenjaju i e, kroz koje se snižava nivo ljudske kulture, nivo ljudske svijesti, nego imamo utjecaj demona. Kad govorimo o sada, o utjecaju demonima, govorimo o ekstremno moćnim bićima. Govorimo o bićima koje posjeduju apsolutnu, nepatvorenu čistu, prirodnu mržnju prema Bogu. Kao što postoji prirodna ljubav prema Bogu, tako postoje duše koje su se toliko degradirale da imaju prirodnu mržnju prema Bogu ne govorimo o jednom nekom arch u tipa nekom ono satan znaš ono djavo već su to obična živa bića koja su isto djelići boga međutim imaju slobodnu volju koju koriste na neki imaju slobodnu volju no, no, i način, imaju no. nevjerovatne moći imaju imamo moć, je. imamo da imamo cijelo to imamo, imamo cijeli narod ti A su tvo, tako vjeruju nekog đavla ono to ne postoji prema vedama ka neki glavni demon koji postoji. je maltene na ravni na s skr um, e, sad uh... A ne baš tako. E. Okay, mi smo imali razne demone. Hirenjakša, Hirenjakaši, Pukumbakarna, Šišupala, Dantavakra, Ravana da. i tako dalje. To su bili jako, jako moćni demoni, ali neki od njih čak i nisu bili demoni, nego su glumili demone. Ali nećemo u to laziti, to da. je predugačka, preširoka priča. A što, se tiče, što se tiče Sotone, što to možda bi se više dotakli u onom drugom podcastu ovoga okultnog znanja, um, uh, svijet demona jest sotoniziran, međutim, uh, najbolje, tu tematiku je zapravo najbolje predskazao, naj, predskazao najbolje ga je uh, objasnio uh, Solomon u Bibliji. Aha. Jer Solomon je bio jako moćan mistik i on je jasno razgradio 72 glavna demona koji su izrazito moćna bića Naravno, kao što sam rekao, bilo ko od, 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 od naših gledatelja, kad bude gledao ako ne vjeru demone demona, misli će ljudi ajdem spavati. Ajde ali ovoga, <laughs> Osobno <To manje previsno. laughs> moje iskustvo i sa ljudima koji su imali jako ozbiljnih i velikih problema sa time da se radi, možda ćemo jednom imati i taj podstat, pod, podcast o pravoj prava istina od crnoj magiji, ali i stvarno uznemirujuća. Mm -hmm. ovoga, znači, imamo bića koja su Izvanredno moćna i čiju bi i ču moć ne smijemo podcijeniti. Mm. Jer ne postoji veća opasnost gora stvar u životu nego kad imaš neprijatelja kojeg si podcijenio. Mm. A još usto, ako imaš nekog kojeg, koga si podcijenio, a stvarno je moćan, to je recept za disaster. To je recept za kompletnu propast. Rakšaše su izrazito moćna kultura. Rakšaše su izrazito moćna demonska bića. Mi imamo cijela. Mi imamo Sotonu, pa imamo Belzebuba, pa imamo ovog. Ono znači imamo 72 demona. Svaki od njih također ima određena znanja, određena polja utjecaje koje može prenijeti svojim svojim obožavateljima, jel? Mi imamo, ali danas ljudi su toliko zbunjeni sa time, niti znaju gdje da gledaju, niti ko će im dati to znanje je strahovito širok pojam. Imate tisuće i tisuće knjiga, masa od njih su smeće, ali masa od njih su izrazito precizna i govore zapravo o kulturi, o kulturi obožavanja demona. Jel? Mi imamo danas tu modernu filozofiju, mi imamo danas te moderne pokrete koji su prepuni tih ono svi su divni, svi su krasni, svi smo ovakvi, svi smo naši, ono sve razne te romantične izjave, budi kao feniks koji se diže iz pepela, nikad nemoj, uh, uvijeko, uvijek se ponovno rodi, uvijek ponovna snaga, ono, feniks je demon, ljudi moje. Mm -hmm. 32. demon vlasnik o, vođa brojnih legija to je izrazito moćno biće ja? ljudi ne znaju koga poneki puta obožavaju zazivajući uopće izgovarajući je, mm, ovoga, njihova, to znala biti, njihova ne? imena da mm. ajmo toga sad ima tome se možda napraviti pet potkasta to nema, nema kraja i ljudi koji obožavaju demone oni su potpuno a, skoncentrirani na to da obožavaju, obožavaju ih vrlo striktno, što bi mi rekli sadana, na vrlo pravilan način, vrlo devocijski, oni imaju svoje određene potrebe, materijalne želje ili ovo ili ono što god to bilo, ali taj svijet u istinu postoje kao što i postoje ljudi kojima je to njihov, da tako kažemo, duhovni duhovni izričaj. Oni to također smatraju duhovnim životom, duhovnim izričajem, jer na taj način zapravo njihova duša ispunjava neku svoju svrhu. Da, li smatraš da je danas nakon veći postotak ljudi na svijetu na neki način opsjednuti ili pod utjecajem demona? Ima jako velik broj ljudi. Imamo za to uh, tisuće, tisuće i tisuće dok dokaza. Imamo za to tisuće, tisuće svjedoka. Ali ja danas, ako nemaš ništa protiv, ne bi, govorio, ne bi govorio o tome. Je, to previše ćemo pobrkat vetsku kulturu. Ja sam ovu demonolatriju uh, spomenuo što, zato što znam da su mnogi ljudi jako zainteresirani sa tim vanzemajskim bićima, vanzemajskim danas, rasama, da, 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 moćnim bićima i tako dalje. To su u istinu bića, ali oni dolaze iz iz nižih, ne dolaze sa svarga loke nego dolaze iz tih svjetova klifota znači imamo dole pata loku naraka loku i tako mm dalje -hmm. znači razni taj, razne, razne nivoje tih takozvanih demonskih ili neko ih naziva paklenih svijesti i tako dalje, ne bi sad išao toliko daleko jer evo kažem u krajnjoj konsekvenciji ljudi imaju pravo na to ako neko želi obožavati, jer Krišna kaže onaj koji obožava duhove i demone odlazi u ta prebivališta onaj koji obožava polubogov odlazi u polubogove onaj koji obožava mene doći će meni mm -hmm. to njegova izjava Bhagavad Gita. tako da ljudima treba pružiti ovoga, dati im slobodu ukoliko nisu znači ukoliko ono ne znam ne prinose ljudske žrtve ne rade ne znam kakav kriminal ili nešto ljudima treba dozvoliti da obožavaju ovoga, ona bića Uh, i one osobnosti za koje oni smatraju da, im je, da gdje im je um i gdje im je srce. Ma koliko god to izgledalo, a ja, često možeš vidjeti razne izraze, si je, ideš u pakao, u paklu, vi ste svi prokleti, ovo ono i tako dalje. Nema potrebe, nema potrebe za time, svako će završiti tamo gdje treba završiti i u, u ostalom, i Baktivedanta s vami je objasnio da postoje uh, da postoje takti takozvani demonski svjetovi gdje ljudi žive isto tako u velikom izobilju imaju krasne crte lica, nisu sve demoni neki izgledaju kao neke životinje, kao nekakva čudovišta. i tako. Pravo pa ih je opisao, znači šimat bagavata. Tako mi ih opisuje. zvani umjetni rajevi. Da. No? Umjetni rajevi. Tehnologija predjela, vrhunska. Umjetna tehnologija, znači to je tehnologija naga, imamo te nage. Možda, ja, od, možda i naša tehnologija na neki način dolazi iz tih svjetova. No? Neka da. dolazi da. iz tih svjetova, neka dolazi iz viših svjetova. Da. I postoje jedni drugi svjetovi koji vrše utjecaj na ovu planetu. Pa sad, ono što je uglavnom vezano za tu tehniku, grubu tehniku, ovaj, uglavnom je povezano sa nižim svjetovima, mm. sve ove puno finije, subtilnije stvari dolaze iz viših svjetova, ali evo kao što vidiš mi u načelu dana zapravo koristimo i jedne i druge. Samo ne, ne smiju biti korišteni na destruktivan način. Što, što ja znam, ako je neko izumio automobil ili je neko izumio rakete ili razumio ovo, ono postoje, postoje se na razne vrste pogona. Neke su na kompletnom mehaničkom pogonu, neke su na kompletno prirodnom pogonu. Imaš i ti bića iz demonskih planeta koji imaju kompletno subtilnu ovoga, subtilnu ovaj, mehanizaciju, ako mogu reći uopće, mehanizaciju. <laughs> sutila mehanizacija. Da, zato što poznaju, poznaju hermetičke principe, da. znaju što su zakoni magnetizma, znaju što da, da, su da. zakoni različitih polariteta. Imaju to znanje, imaju da. tu moć. I oni ih primjenjuju na svoj, na svoj mm -hmm. način. Nama je danas izrazito zapravo teško reći za ovo ili za ono, jer dolazi odavdi dolazi dandi odokle god dolazi, ako to možemo upotrijebiti, da to bude u svrhu i u smislu nekakvog boljitka, onda bolje da ga tako upotrijebimo nego da ga nikako ne upotrijebimo. Mm. Za ljudsku biće, za ljudsku rasu bilo bi najbolje onu onaj uh, ovoga, onu misiju o kojoj možemo govoriti simple living, high thinking a to je da živimo potpuno prirodno bez svih tih stvari koliko je, ako je i kako i kako moguće. Mm -hmm. Došlo. To je dosta ostiro onda život. Jel? Da. Šta mi možemo sad reći? Znanje, elektricitet, otkud dolazi struja kaže ne treba nam struja, A pa sad probaj živjeti bez struje. Probaj živjeti bez frižidera, probaj živjeti bez moguće ovoga, bez teško, onoga. A? Sve je moguće, mm -hmm. ali je pitanje da li mi možemo organizirati taj život, da li je taj život za nas i kako ćemo se mi snaći mm -hmm. ovoga u tome životu. A, kada govorimo o, o vedama a, i a, Bhaktivedanta Maharaj objašnjava jednu vrlo važnu stvar. Srila Prabhupada objašnjava i on kaže Bhagavad Gita je izgovorena prije 120 miliona godina. Wow. Ona nije izgovorena, ona je zadnji put izgovorena prije 5000 godina. E sada, što znači 120 miliona godina ako gledamo možda s pozicije polubogova hmm. u zemaljskom procesu sa njihove pozicije to je možda manje. Ja ne mogu reći da li je 120 miliona godina 120 miliona zemaljskih godina ili su na neki drugi način a, ovoga mjerene, ali ono što je sigurno to je da ova civilizacija postoji na planeti milionima godina. Tako da, Postoje i mnoge arheološke iskopine koje govore o ljudskoj civilizaciji koja je starija od 50 milijuna godina imate ili ne znam deseci, deseci tisuća godina imate u paganskoj kulturi obožavanje božice majke, obožavanje bogatog roga. To je jedna vrlo interesantna priča, u ne bi sad toliko ulazio, ali mm -hmm. recimo kada vidiš opis rogatog boga jako je sličan Balaramu jer je on zapravo krasan, mladolik, bijele puti, goldo pojasa, mišićav. Mm -hmm. mm -hmm. Ovoga. Ali kasnije je dobio te rogove je zapravo jer su ljudi ljudi su stavili tom božanstvu rogove zato što je bio to izraz bogatstva obilja plodnosti snage Ja? Baga, e. baga, bog. baga bogat onaj koji posjeduje svi šest obilja moć, znanje bogatstvo obilje i tako dalje i tako dalje Od tu riječ bog bog da Aha, bog bag, baga, baga van. bog baga van mm. A, tako da svi ti dokazi stavljeni su po strane zbog vrlo jake reakcije i znanstvenih i raznih religioznih lobija, sva su ta znanja zapravo sustavno i namjerno zataškavana jer bi u potpunosti promijenili sve ono i razotkrili pravu povijest našeg planeta, sve ono što mnogi ljudi ili te razne skupine zapravo ne žele. Mm. Ne žele da se, ne žele da se zna. Znači mi imamo samo manifestirana božanstva, znači izvorna božanstva u Indiji, posebno južnoj, južnoj Indiji stare milionima godina. Pa to čak kad biste stavili na onu nekakvu se c četiri kako se zona analiza mm ovoga, mogli biste vidjeti kolika je starost ovoga određenog božanstva. Uvijek gožanstva. se nekako zataškaju ti dokazi, uvijek ono... A, uvijek se zataškaju, ali dobro, ja sad ne bi ulazio u to, da. jednostavno to je tako. Ja ta sam osobno bio u Južnoj Indiji u jednom mjestu gdje postoji gdje, gdje postoji palača, to je jedna od palača Maharadži Udištira koja je starija od najstarijih piramida na zemlji. Ja. Tako da ovoga, ono što je bitno za Bhagavad Gitu, ono što je bitno za ovu Vedantu, to je strašno važna stvar zašto nekako mi nju ipak malo više ističemo to je zbog toga što je učeničko nasljeđe bilo prije više od 5000 godina prekinuto mm. i Krišna kaže ponekad se desi da iz određenih razloga učeničko nasljeđe, na, nasljeđe bude prekinuto onog trenutka kada se učeničko nasljeđe prekine onda dolazi do tih obaj, objava one mogu biti božanske obave, mogu biti proroci, mogu biti avatari i tako dalje, da bi se to znanje, da se ne bi izgubilo, da bi se ponovno obnovilo. Znači, to učeničko nasljeđe dolazi od Višnua preko sunčeve dinastije. Znači, zadržana je još u predantičkom i antičkom Egiptu, Uh, prenijeta je preko Boga Vivasvana, to je objasnjeno, jer mislim da je to 4.3 stih u Bhagavad Giti. Ovo znanje sam prenio Bogu sunca Vivasvanu, Vivasvan ga je prenuo Manu, Manu i Švaku, a sada ti ja sam, ja osobno ti predstavljam ili dajem ti predstavljati tu, da, da. tu istu ovoga istinu. Znači imamo Manua, Manu i su man, men, čovjek, očevi, čovječanstva mm -hmm. jel uh, i ta, ti njihovi zakoni mano ovi zakonici su zapravo preteča uh, hamurabijevih uh, zakonika babilonske civilizacije to jest takozvani amoričanske dinastije jel znači stvari u životu nisu ni crne ni bijele jel? kako su univer... recimo kako su univerzumi opisani u vedama ako nemaš to znanje onda može biti dosta zbunjujuće univerzumi izgledaju poput pjene na moru. A onda u istom spisu kaže izgledaju poput grozdova. Da, da. I sad šta, je li pjena ili grozd? Ono naranča, ono smokva bogati, šta je? Da. Budući da je Šimat Bagavatam pisan najviše za stanovnike viših planeta, to je znanje koje je spušteno dole. Ako mi promatramo univerzume, materijalnu kreaciju, kako se ona stvara, kako ona nastaje, ona će nama izgledat, mislim, ako imamo ili tu viziju, što je ekstremno rijetko, ili barem imamo neke spise, karte, kao što se uh, sada je do krab, pri kraju je u izgradnji u čandro Mandiru, u Majapuru, E, e, hram koji će biti, da, mislim da će biti čak možda i najveći hram na svijetu. Da, da ja jel, mislim da hoće. Gdje da. će biti kompletno predstavljena vetska kultura, vetska astrologija, vetska kozmologija, do u detalja kako da. ona izgleda. Uskora će biti gotovo. I bit da, trebala već biti, ali mm. evo, ova koronica e, je malo odužila stvari. Mm -hmm. ovaj, e, gdje će svi ljudi i znanstvenici svijeta točno moći vidjeti kako stvarno istinski izgleda univerzum. E, tako da Uh, uh, naravno sa uh, kada gledamo s te pozicije, kad gledaš s pozicije polubogova, onda su to grozdovi. Kada mi gledamo s naše pozicije, onda to nama izgleda kao pjena na moru. Znači, uh, uh, Popisio, sveti o, o, spisi, dimenz... tako je, sveti spisi su pisani za razne vrste mm, bića mm. i sa raznih vrsta pozicija kako se predstavlja određeno znanje, ono izvanjski može izgledati kontradiktorno, ali u, stvarno, u stvarnosti nije. Uh, kada smo govorili o tim uh, o, o tom porijeklu veda o toj njihovoj i duhovnoj i transcendentalnoj prirodi i o toj povezanosti zapravo sa čitavim univerzumom onda vidimo da su ostavili jako dubok utjecaj na razne kulture A, Vjerodostojnost veda nije, nije veliki problem ovoga provjeriti naprosto iz razloga što postoji što postoji ta, ta praksa mi imamo i neke druge stare drevne civilizacije koji su imali jako moćne zakone, koji su imali moćna znanja kao što su evo bili i, tu, i, ti sumerani znači s kojima počinje ta era mezopotamijskih civilizacija um, Anunaki čuveni, poznati Anunaki, onaj koji silazi. Opet imamo nekog mesiju, mm. opet imamo nekoga ko silazi, ko silazi od ozda. Ja sam bio spomenuo i ovoga, tu planinu Uh, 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 sumer, odnosno mm -hmm. meru, sumeru, sa merua. Aha, aha. Znači nije to samo onaj planetarni sistem o kojem mi govorimo, nije to samo ni biru. biru je samo isto jedna mala točkica zapravo od kuda oni u, u poređenju sa meru uh, sa meru planinom. Znači, uh, meru, pla, meru planine su kao okosnica otoka Džambu Dvipe, znači, koja, za koje vede objašnjavaju da imaju veličinu od 4 milijarde milja. Mm prilično znači rekli smo da imamo tu falsificiranu povijest koja nama jako onemogućava dugo vremena je onemogućavalo da, da znamo što je kako se prakticira što je istina što nije istina kako te stvari funkcioniraju i tako dalje međutim vede su dosta dugo vremena bile pogrešno interpretirane naprosto zahvaljujući tim nasilnim izmjenama pogotovo engleskih kolonizatora koji su u stvari unajmili svoje povjesničare, ali ne samo svoje povjesničare, već su čak i po, potplatili bramane iz seminalnog nasljeđa, iz onog tvrdog krutog jel, a, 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 bramanskog sistema degradiranog zapravo sistema da se krivotvore da se krivotvori pravo značenje veda. Nažalost imamo i te bramane koji su se tako degradirali da su pristali na tu ovoga priču. To je znači taj jedan pokušaj uništenja sanatana darme kao punog višeg načela uh, od svih prethodnih načela s kojima, smo mi, do, s kojima ljudski rod uopće dolazi u, u dodir. Tako da poznavalci veda, će biti upoznati i na taj način sa tim takozvanim galaktičkim federacijama kako ih danas neki ljudi nazivaju zapravo se radi o višim bićima o bićima koja prenose ta znanja na planetu Zemlju koja pomažu ljudskom rodu da do te mjere evoluiraju svoju svijest kako bi stvarno mogli napredovati i vratiti se nazad, nazad kući Bogu znači mi imamo mi imamo ne znam, imaš kako bih to uopće opisao, malo mi je teško to čak i riječima objasniti. Recimo kada gledaš materijalnu kreaciju, kada gledaš samo naš univerzum, sama ideja da smo sami u svemiru je prilično neinteligentna. Da. Jel? Znači, mi kada gledamo samo mliječni put, to je subtilna, subtilni aspekt majke gange, koja kasnije se manifestira u svom 3D obličju. Znači, samo ona ima negdje 200, između 200 i 300 milijardi planeta. Kada uzmemo uopće broj planeta samo u našem univerzumu možemo govoriti o ziljunima. To nisu ni triljuni, ni kvadriljuni, ni ne znam kakvi ljuni, to su ziljuni planeta, Uopće ne znam koji broj postoji. Ako uzmemo da je naš univerzum jedan od milijuna i milijuna univerzuma u materijalnoj kreaciji, sad zamisli kolika, kakva kakva je priča da samo na Zemlji postoji postoji život. Malo Ili, Ne malo, nego <laughs> A, apsolutno egocentrično. Samo mi samo, samo mi imamo život a ima tu i tamo ima još i drugih planeta na kojima je mogući život pa možda čak i neka bakterija ali neće biti života još milijardama godina li, budite bez brige dragi moji ljudi potpuno smo jedinstveni samo mi od zilijuna planeta i uopće ne postoji broj bića koji bi mogli postati samo i život na planeti zemlje ne, neinteligentno vrlo neinteligentan pokušaj da minimaliziramo jedno takvo veličanstveno fantastično znanje i vetske kulture, ali i drugih, drugih kultura koje govore, koje govore o, o, tome da svemir u stvari vrvi sa životom. I to vrlo inteligentnim, vrlo moćnim i vrlo naprednim, naprednim životom znači jer naravno ako govorimo o tome onda govorimo o tome da je, postoji e, samo jedan planet da na toj planeti može postati samo jedan bog ili samo jedna vjera i samo jedna religija svi ostali idu u pakao i niko ništa ne vrijedi niko ništa ne znači Super za kontrol. i tako dalje to je apsolutno naravno jer ako si ti svećenik koji koji će određivati ko ide u pakao ili ne ide u pakao s mojim blagoslovom ideš u pakao ili ne ideš u pakao i tako dalje ti imaš apsolutnu moć apsolut kontrolu nad neukim a, pukom a, koji, a, čija su, sudbina je u potpunosti, a, u potpunosti kontrolirana znači takvom osobom. Mm. Ja, sam Krišna kaže u Bhagavad Giti Sarva dharma paritya džamame kamšara nam vraja aham tvam sarva pape bio mokšenga mokša i šami makšuća. sve vrste religija. Samo se predaj meni. Da sve vrste religija oslobodit ću te svih grešnih posljedica nebojstva što znači ostavi sve vrste religija? ostavi sve vrste onih religija koje ljude ukalupljuju mm. u onu vrstu znanja koje zapravo od nas pretvaraju samo u pobožna bića, u neko ko će biti pobožan, podložan nekome, podložan nekoj instituciji podložan isključivo će ovisiti o milosti institucije jer će te ta institucija ako treba proklet i gore ćeš u vječnom paklu. Mm. Krišna kaže u Bhagavad Gita, sve vrste religije, ako su takve, on dostavi sve vrste religije. Jer u principu religija je nešto dobro? Religare znači ponovno povezati Tako ali Tako je, to je isto značenje riječi religija i yoga. Povezati se mm. sa, ali s kim? S pa ne sa lokalnim protom, ako je već <laughs> da, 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 takav kakav je, koje god vjere bio. Ali uvijek bio, on mora biti posrednik. <laughs> bilo koje vjere, bilo kakav svećenik, Jel? može biti i bramana može biti i ovaj i onaj svećenik i tako dalje takav način razmišljanja je manipulativan i, i besmislen da? Da. E, tako da e, mi možemo vidjeti da u toj povijesti zemlje postoje toliki Uh, toliki dokazi, postoje uh, uh, tolike iskopine uh, postoje tolikih svetih spisa, svete geometrije tolika nevjerovatna znanja to ćemo vidjeti malo u onom drugom podcastu kad počnemo govoriti o kabali o drvetu života, o izvornom tarotu koji je zapravo dolazi izvorno iz sunčeve dinastije, ljudi nemaju pojma šta je tarot. E, čak i mnogi koji rade tarot zapravo ne znaju šta je tarot uh, ovaj jer zahtjeva jedno potpuno predavanje jednu potpunu duboku meditaciju jako visoku razinu duhovne svijesti da bi mogli drugim ljudima pomagati u stvarima koje su vrlo bitne, važne za njihov život da li su one duhovne i transcendentalne ili materialne a, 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 nema veze ja sam malo prije spomenuo te apsolutne istine, apsolutne oblike u vedskoj kulturi, maha višnua garbo dakaša višnua i tako dalje, i tako dalje, one su prekazane u drugim kulturama recimo u galakti što mama imaš taj um, imaš Hunapku, jel? Uh, hunapku svaki tjedan imaš jedan poseban dan kada imaš tu meditaciju na Hunapku. Uh, hunapku je izvor galaksije, ona točka iz koje kao poravišnua, jel? Točka iz koje apsolutno izlaze svi svemiri, sve galaksije sva bića i sve što je, sve što je stvoreno. I ima strahovitu moć. Jel? Galaktičke maje su jako dobro poznavale tu moć uh, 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 Hunapkua i na taj način su se i odnosili. Svaki dan ima svoju energiju. Pazi koliko je to personalno, jel? Jer ja se izuzem vedama, bavim se i manskom kozmologijom. Mm -hmm. Svaki dan ima svoju energiju, ima svoju duhovnu poruku, ima svoje energetske pečate. Koji je danas, koji je pečat, koja je glavna energija dana, koji je njegov vodič, koja vrsta energije dolazi i daje mi potica u tome radi, koja je okultna, okultni kin ili okultni pečat, nema veze sa oku, taj, mislim, okultno znači stavljim, tajno, e. jel? Znači, koji je onaj ključ koji, mene po, koji meni pomaže da ja dođem do izazova dana, jer svaki dan ima svoj izazov. Taj izazov je nama namijenjen da rastemo. Mm. Maje su ga znale do u detalje do u detalje. Izvanredno znanje, izvanredno je i za divinacijski rad gdje ljudje možeš naučiti, možeš im reći koje su im snage, koje su im slabosti, kuda idu, kakavi cilji smislu života, baš za jednu specifičnu dušu u jednom određenom periodu kroz šta prolazi i tako dalje i tako dalje. To su jako moćne stvari. Znači, kada gledamo i taj Hunapku, kada gledamo to to izvorno, izvorno transcendentalno znanje, kada gledamo tu osobnost kozmičkih energija, svjesnih kozmičkih energija koje zapravo proizlazi iz tog kozmičkog oblika, univerzalnog oblika, apsolutne istine, onda dođemo, onda dolazimo do opisa u vedama gdje ta stvar postaje od po još puno viša, odnosno postaje personalnija. Išvara parama Krišna Dananda, vigraha anadi radir govinda sarva karana karanam. Išvara parama Krišna. Ok, neko može reći za Boga Jahve, Jehova i tako dalje, tako da je ok. Mi kažemo Išvara parama Krišna. Krišna znači Bog koji je privlačan svim živim bićima. Znači Bog koji je toliko lijep da privlači sav život oko sebe. To mm -hmm. znači Krišna. Jel? Mm -hmm. Ali on je Išvara i parama. Znači da je vrhovni kontrolor. Apsolutna istina, ima to pravo da bude vrhovni kontrolor, ali to ne znači da povlači nas ono ko papete, jel, da, a, a, bez slobodne volje. Onako, mi da, imamo slobodnu volju da. uvijek izabrat njega, ili izabrati ovo ili izabrati ono. To je naša osobna stvar. Jel, ali to je išvara paramakrishna. Sad čit ananda vigraha, pun je znanja vječnosti blaženstva, ali vigraha, ima formu, ima oblik vigraha. Sat čit ananda vigraha. Anadir adir govinda. Njegovo ime je i govinda, znači onaj koji štiti vetsku kulturu, bramansku kulturu i krave i tako dalje i tako dalje. Mm. Znači, an Adir, Adir, nitko nije stvorio njega, ali on je stvorio sve. Znači, on je iz njega izlazi čitav život. Nestvoren. Mm. Tako je. Ja? Naravno, nama je jako teško shvatiti kako neko može, da. kako je neko od uvijek, da, da. kada mi ni sebe ne možemo shvatiti, od mm -hmm. Zato što smo omeđeni ovom, ovom dimenzijom vremena. Kada jednom izađemo iz dimenzije vremena, onda nam je potpuno jasno što znači što znači biti vječan. Jel? Znači, Anadi Radir Gominda sarva karana karanam. Sarva karana karanam, znači, on je uzrok svih uzroka. Mm -hmm. Čintamani prakarasadma su kalpa vrikšo tešu surabira bi mi Lakšmisa hasrašata sam brama purušam Znači direktno od brame, brama slavi gospodar brama, slavi, znači, slavi krišnu. Mm -hmm. Brama kao tvorac univerzuma. Brama kao tvorac, brama kao inženjer, inženjer univerzuma, onaj koji je dobio blueprint. Prvo, no. u, prvo u biti stvoreno biće. U, prvo stvoreno biće, tu da imamo mm. ono i u početku bijaš riječ. Koja je to riječ? Tapa. Mm. Strogost. Vrši strogost. Jel? To je prva stvorena riječ. Ok, neke druge tradicije imaju neke druge izraze, ali nema veze. Dolazimo, dolazimo do te glavne, po, glavne poante, znači da dolazimo do tapa, Riječ. Zvučna vibracija. Iz te zvučne vibracije... A kad se kasna, pojavilo om kao... je li om isto bila među prvim riječima nekakvim? Om, mantra? Om, om kao mantra je mantra koja se nije trebala pojavljivati prije ičega ili poslije ičega zato što je vješna. Mm -hmm. Tapa se morala pojaviti u jednom mm. trenutku iz brame. Ali om, kad uzmemo a, u i m, mm -hmm. jel, predstavlja muški i ženski aspekt apsolutne istine i sve ukupno svi živi mm. bića. Ok, postoje sistemi koji to malo drugačije objašnjavaju, ali to je zato što se radi o impersonalnom sistemu, znači o sistemu koji prihvaća Boga apsolutnu istinu kao božansko svjetlo, božansku ljuba, božansku energiju i tako dalje i tako dalje. Međutim, barem u personalnoj školi, znači om ili aum se objašnjava kao božanski otac, božanski majka, rada i krišna, Shiva e, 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 i Lakšmi, o Bože Shiva i Lakšmi, Višnu i Lakšmi, ali uglavnom misli se na Radu i Krišnu i onda M kao sveokupnost svih živih bića. To je apsolutno transcendentalna zvučna vibracija i koriste je i personalna škola i impersonalna škola i u budističkoj školi, iako postoje razne budističke mantre, imamo svećenike koji, koji vibriraju koji vibriraju taj slog, sloj, slog on. zato što kada ja ne bi sad o budizmu i ne osjećam se kvalificiran, ne, ne, ne uopće ne, ne, ne da bi problem. pričao o budizmu, mm. ali, ovoga, ali znam o budističkoj magiji. Mm. Zato što je to zapravo jedna od najmoćnijih najmoćnijih transcendentalnih sistema koji postoje. Budisti su zadržali do dana današnjeg najstarija izvorna znanja ovoga stare, prastare rituale i tako dalje, ne samo crtanje mandala i tako dalje masu stvari koje su povezane sa drevnim okultnim znanjima, a kad kažem opet okultnim znanjima, tajnim znanjima, znanjima koja su se držala i čuvala, znači ne u smislu elitizma, nego u smislu toga da osoba dobiva to znanje kada postane kvalificirana Ficirana, za to zasluži, znanje. Da, da. Nekaka, znači mora postati, znaš, to ti je kao ono, ne možeš krenuti u prvi razred srednje škole dok da. nisi se završio osam razreda osnovne, <laughs> ma taman da si završio da. pet razreda osnovne škole, ne. ali ne peti razred, nego da si u pet godina završio osam, da. ali moraš proći, jer ne možeš doći na univerzu mm -hmm. ako nemaš prethodno nekakvu kvalifikaciju. Da, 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 Iako to možda malo grub materijalni primjer, ali to je to. Znači, to znanje se spušta u onom trenutku kada osoba dobije određenu kvalifikaciju dakle, je da, bi, da bi mogla primiti da bi mogla primiti to ovoga znanje. znači vetska znanja, mistična znanja, svete geometrije, simboli, vetska oružja, izvorni kamič, ka, ka, novoga, kozmički zakoni Sačuvani su još posebno su počeli biti čuvani iz doba kralja Ašoke nakon velikog rata u Indiji mm -hmm. kada je Ašoka bio kompletno šokiran uh, uh, devastacijom velikog, velikih ratova, strašnih ratova koji su vodili kraljevi između je sebe. je to bilo? Ne, ne znam, ne mogu ti točno reći godinu, ne mogu je se u ovom trenutku no. sjetiti. A nije bil, to je nešto preda, pradavno bilo, možda prije 3-4 tisuće godina, ili? A ne, ima manje, manje, manje. manje. Ne Aha. mogu se, ispričavam se, se ne mogu Dobra, novija povijest, ono, ajmo reći. A, ovoga, ne mogu se točno sjetiti koje je to bilo stoljeće. Možete i pogledati na internetu tu Ašoka. Međutim, se... ovoga, što je napravio Ašoka? Uh -huh. Ašoka je, kada je bio, toliko je bio šokiran, sa tim... <laughs> šoka je <bio> šokira. <laughs> a šoka se ušokirao. A jadničak šta, šta možemo. A bio je plemeniti kralj. Shvatio je u jednom trenutku. Ono, gle, ovo nema smisla. I onda je sazvao sve velike svećenike, magove, mistike i rekao ova znanja, pogotovo ova oružja, ove energije, sve mora biti pospremljeno da ljudski rod nikad više ne dobije priliku za ovakvim uništenjem. I to možemo vidjeti jer se to koristilo na bojnom polju Kurukšetre, Bramastre, ova oružja, neka, ona oružja To je neka Da, ali mislim to nije nuklearno oružje, nego to je oružje koje se izgovaralo, to su bile oružje vodeno oružje, oružje pijenom, oružje zvukom. Znači oružje koje, su se, koje se koristilo preko tih prirodnih elemenata, zemlje, mm. vode, vatra, zraka i etera. Mm -hmm. Toliko su bila moćna da je to čudo mm i a šoka je znači napravio taj jedan savjet mudraca devet mudraca i on se i do dan danas održava znači postoje ljudi koji ta znanja čuvaju i koja ne dozvoljavaju bilo kome da dođe do ta znanja jer su ona ona mogu biti toliko devastirajuća toliko agresivna toliko uništavajuća da jednostavno nema smisla da bi ih itko, da bi ih itko dobio. Ja. Tako da, Uh, to, je, to je, nešto, zbog toga postoje ta tajna društva o kojima ćemo drugi puta govoriti. Ona se, uh, ta tajna društva čuvaju mnogo znanja radi toga što su ljudi bili ispaljivani, ubijani, mučeni uh, uh, na najrazličitije načine zbog, tog, je, zbog izrazite moći koji su imali ili koji su mogli imati, jer to je nešto što je potpuno strano ljudskom umu. Toliko strano da danas velika većina ljudi zapravo uopće ne vjeruju. To, to smatraju mm. mi to. E logijom mm. mistikom, pričom ono evo da se ljudi zabavljaju da im bude lakše u životu i tako dalje međutim to, to, u, to uopće nije tako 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 da e, kada govorimo o vedama o vedskoj kulturi mi možemo shvatiti da su one podijeljene prema gunama materialne prirode vezujućim silama mm -hmm. vezujuće sile znači imamo tamas imamo neznanje imamo rađas imamo strast imamo vrlinu jel? imamo satvu vrlina neznanje znači sklonost ka grešnim djelima, alkoholizmu, drog, drogama, Poročnog jedenju životu, mesa. Genera. Uglavnom, ako prilično nekakvom nezdravom i razvratnom životu, ok, to je mogli bi sad satima pričati samo o tamo guni ali nema potrebe rađa guna je svijet strasti svijet mm. stvaranja svijet kreacije koji isto može biti konstruktivan a može biti destruktivan to dosta ovisi o nama I imamo satvu prirodni život zdravi život čistoća higijena čistoća misli čistoća inteligencije čistoća tijela da. disciplina strogosti i tako dalje mm. međutim ono što nude purane ono što nude Upanišade, ono što nude pete vede i za nas jako značajno. A to je višuda satva. To je transcendentalna guna vrline. Znači, dolazak duše, uzdizanje svijesti u potpuno čistu vrlinu. To ne, znači, jer i ova vrlina će biti malo kontaminirana mm. određenim aspektima materijalne energije mm. i materijalnim elementama. Međutim, da satva, to je onaj brama buta prasanatmana šočati na kangšati, mm. to je već to je već... Iznad dualnosti. Iznad svih dualnosti materijalnog postojanja. Između plusa i minusa, crnog, bijelo, lijevo, desno, gore, dole. To je, to je stanje apsolutne stanje apsolutne svijesti. Znači, mi imamo mi imamo znanje koje se naziva sanatana darma. Mi imamo znanje, znači to je vječna, vječno znanje o duši. Znači, to je ahaituka Hajtuka, sam je prav, pravilno rekao. Znači, ljubav prema Bogu koja se očituje u devet nivoa bave i devet nivoa preme. Znači, mm -hmm. kada osoba, kada, kada duša toliko uznapreduje da se očisti od svih materijalnih kontaminacija, ona će ili preći u Bramadžoti, Znači idemo u ono, Bog je svugdje, energija, Bog je ljubav, ljubav, Bog je energija i tako svjetlo. dalje. E, ali sada postoji. Devet, postoji 18 viših razina. Mm. Devet nivoa bave koja ide prema tom personalnom aspektu. Bava je šta? Kao neki osjećaj za Boga, ljubav. Ljubav. Mm -hmm. I imamo premu koja predstavlja potpunu i apsolutnu čistu ljubav. Iako je bava toliko uzvišena da kad bi mi vidjeli nekoga da ima prvom redu, uopće ne bi to prepoznali kao bavu, drugo, vjerojatno bi mislili da osoba nije normalna. Zato što ona iskazuje toliko intenzivnu ljubav prema Bogu da se to očituje u određenom stanju svijesti i određenom stanju fizičko, fizičke naše kondicije, on, ono, ono kako će tijelo reagirati. Mm. A naše tijelo nema taj kapacitet. Mm. I onda se to počne očitovati na razno razne fizičke načine sa izražavanjem raznih emocija, izražavanjem raznih zvukova, fizičkih preobražaja i tako dalje tako dalje. Ali osoba koja je samovladana može kontrolirati, može kontrolirati te emocije. Ja sam vidio nekoliko primjera ljudi koji nisu to, koji su malo izašli, nisu u potpunosti manifestirali, ali sam vidio izražavanje tih emocija kod ljudi koji su koji su već u fazama... Ne treniranom oku bi ga poslala u vrapće, ali? <laughs> ne, ne, treniranom oku, ja vjerojatno bi pozvali ono 9-1-1 ili ovako nešto, <laughs> ovoga, ali ako znate o čemu se radi, ako da. znate o čemu se radi, ostavit ćete tu osobu dok se ona ne povrati natrag u ovu svijest, da, jer, u ovom svijest, jer sa tom svijesti ne možeš komunicirati, ne možeš funkcionirati sa drugim ljudima. Da, teško je u stvari razviti ljubav prema Bogu ako Bog, Boga svačaš neosobno. Kako ćeš, kako ćeš voliti nekakvu energiju? Ovaj? Jel? Jel? Često ljudi isto razmišljaju kao svi smo mi Bog, ja volim sve ljude, to je način na koji ja volim Boga, bezuvjetna ljubav, znači bezuvjetna ljubav prema svim ljudima, svim... Nekako uvijek je Bog ostane na nekom zadnja rupa na svirali. Ono. Ka njemu to ni ne treba, on ima sve. meni je teško govoriti iz, iz, iz tog razloga što znaš, postoji ta razlika. Znači, mi imamo taj patanđalijev sistem joge. Znači, mi imamo tu impersonalnu filozofiju. Međutim, Božja energija je toliko moćna. Ona je toliko nevjerovatna da i osobe koje ako ne, ne uđu u taj personalni aspekt doživljava Boga, nego ostanu u tom impersonalnom e, sistemu ako, su, ako se radi o stvarnim realizacijama, ne govorimo o, o, o pozorima, i ne znam, nekakvim nego tripovima, onda su te njihove realizacije su isto toliko jake i toliko moćne ne sunjam, da, oni, da. da oni zapravo oni neće manifestirati ove nivoje bave mm -hmm, i prema. Mm -hmm. To sigurno ne ali će biti ljudi koji će biti osjetiti potpunu transcendenciju u odnosu, u odnosu, u, odnosu, prema Bogu, odnosno toj božanskoj ljubavi. Sad druge stvari neću ulaziti i ulaziti onaj impersonalizam svi smo Bog, svi smo jedno, sve je jedno. Jer ta filozofija sve je jedno ona nije neistinita, ali istinita je parcijalno. Ona je istinita u kontekstu svi smo jedno zato što smo svi duše. Svi dolazimo znači, iz tog nivoa apsolutne istine, ali to ne znači da smo svi jedno, da između svih nas nema nikakve razlike. U redu, pobornici tog sistema vjerovat će u taj sistem i mogu vjerovati u taj sistem i prakticirati taj sistem u skladu sa svojim nahođenjem, onako kako oni žele. Međutim, razlika između duše i duše postoji. Jer svaka, svaka, svatko od nas ima osobnost i na transcendentalnoj razini. I na transcendentalnom nivou postoji osobnost. Ali to nije više tjelesna osobnost u onom smislu kakva je u materijalnom svijetu. To nije više materijalna osobnost. Ona je oslobođena apsolutno svih materijalnih nečistoća. Ali zato ćemo vidjeti kada dođeš na, ne znam, kumbamelu, Jel? Onda ćeš vidjeti na hiljade, hiljade, tisuće, tisuće razno raznih jogija. Imaš koje kakvih pozara, imaš ljudi koji su jogi jer zapravo samo žele materijalno uživanje, ali rade veliku askezu mm. da bi dobili tu nagradu mm -hmm. od viših bića i imaš ljude koji su stvarni istinski transcendentalisti. Jel? Koji se pojavljuju, koji dolaze. Ja sam recimo ne na Kumbomeli, ali sam vidio u, u, u Bengalu, sam vidio jel? Tako, ljude koji koji imaju te moći jednostavno pojave se, dođu, prisustvuju određenom obredu, i onda kako su se pojavili ni otkuda tako su i otišli ni otkuda. To je jedno nevjerovatno iskustvo. Ali i nam govori o stvarnom postanju takvih bića, o takvih moćnih a, a, mudraca i takvih osobnosti koje su danas u svijetu nama zapravo nezamislive, odnosno evo, te demonske snage, demonske sile su strašno zainteresirane da se to znanje ili da se potpuno potisne ili da se potpuno iz, je obezvrijedili ono što bi, bi u Dalmaciji rekli kada od nekog napraviš lera, ono redikula mm. jer onda te ništa goda kažeš niko te ne doživljava mm -hmm. osobno mm -hmm. i to je tako jedan subtilni način zapravo da se ljudi da diskreditiraju da se, da. Diskreditiraju, da se to znanje bagatelizira ako ljude previše e, e, napadneš onda samo izazivaš interes ljudi, nego ovako najbolje napraviti budalo od nekoga, mm. jel, popljuvat nekoga i tako dalje. To su te demonske priče, međutim, neće uspjeti neće, dok je ovog <laughs> <laughs> Tako da, ovoga, <laughs> a, a, postoje, recimo, u tom predantičkom Egiptu, taj stari Egipad i Sumer, općenito smatramo kao i, i babilonsko znanje, to babilonsko znanje, babilonska magija, ono, to su zastrašujuća znanja. Mm -hmm. ne, ne mislim nužno u negativnom kontekstu, ali, ali recimo u Egiptu vrhovno, vrhovno božanstvo koje je dugo vremena bilo je bio Amun Ra. Mm -hmm. ne, postoji razlika između Amun Ra i Ra. A Amun Ra je zapravo Jamun rač. Amun mm -hmm. Ra i Jamun raj Kralj, kralj Jamune. A, kralj Amune, rijeke Kralj, Jamune. kralj mm -hmm. Jamune, da. Znači, imamo, a, kako je izgledao Amun Ra? Ima plavu boja kože. Opa. Ima pero, a, ima ovoga, ovo, kako se zove, paunovo pero mm -hmm. na glavi. A Amun Ra ima brata koji se zove Konsu. Konsu je bijele puti, mišićav, goldopasa, snažan, oružje mu je plug ili buzdovan. Znači imamo identičan opis Krišne i Balarama. Bala, Rama, Rama koji posjeduje svu duhovnu snagu. Balaram je, bala, znači znanje, ovo je snaga. Bala Rama. Ili kao Rama, Rama Čandra. Rama je ime Boga koje znači izvor sveg zadovoljstva. Sva zadovoljstva u ovom svijetu koja postoje sadržana su u Transcendentalne vibraciji Rama. Naravno, Tao, Hare, Krišna i Rama, moć tih transcendentalnih vibracija, transcendentalnih mantri, zapravo se razotkriva tek nakon dugo, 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 dugo dugo godina, pa i više života, zapravo prakse. Da. Nekome može doći i prije, nekome može doći i poslije, ali bez prakse nema ništa. A Krišna i Balaram su opisani u Bhagavata Purani prije nekih pet tisuća godina da su se pojavili na zemlji. Da, da, pojavili su se na zemlji naravno is, imamo Sunčevu dinastiju Rama je bio u Sunčenovi dinastiji Krišna je više povezan sa dinastijom Mjeseca i tako dalje i tako dalje onda sad imamo, zato imamo te priče vanzemaljci pa utjecaj to nisu zapravo to je zapravo jedno pogrešno shvaćanje nerazumijevanje vetske kulture koje upravo dolazi iz, od ljudi koji a, a, imaju puno, puno teorije ali zapravo nemaju praksu mm. Kada nemamo praksu, onda te stvari počinjemo brkat. Onda mislimo da je Krišna obična osoba, da je Višnu obična osoba, da je Jahva obična osoba, da je ovaj obični. Svi su to obične osobe. Ili su moćna osoba, ali to su vanzemaljci. Bolje, bolje da su vanzemaljci nego da je Bog. Zapravo ljudi očituju na jedan potpuno nesvjestan način, na jednoj jako dubokoj razini zavis prema Bogu. Da, točno. Bolje da su vanzemaljci, bolje da su galaktičke da. mase, ove ili one, jel, nego da je Bog zapravo nema Boga, nego to su za nas bogovi jer su jako moćni pa smo mi njih klanjali i tako dalje, tako dalje. Međutim, to nije ono što govore vede. To nije ono što govori izvoni transcendentalni nauk. Personalni, impersonalni, kako god ga hoćeš uzeti. Mm -hmm. I sa jedne i sa druge strane. Zašto je Bhaktivedanta s vami bio ovako strogo protiv tog impersonalnog aspekta? Iako se impersonalisti i personalisti smatraju u transcendentalistima, Međutim je dosta bio oštar prema impersonalistima i majavadima. Ja, znaš, pravopad je znao biti oštar, ali to je onako kao otac koji je oštar iz ljubavi. Pravopad nije nikad ni prema kome iskazivao, iskazivao biti zavisniti eh. mržnju. Da, on je znao biti onako, znao je biti malo žestok mm. ovoga, ali to je samo zbog toga što je Bhakti Vedanta svami stanovnik duhovnog svijeta, to je osoba koja ima, on je sam jednom prilikom rekao, on je taj stvari, on je takve izjave imao jako rijetko. Mm -hmm. Nije volio o tome govoriti, ali jednom prilikom je rekao, nikad nije bilo vremena kad ja nisam bio svjestan Krišna, niti na jednu sekundu svoga života. I onda kad neko ima taj personalni aspekt, kad ima taj najdublji, najviši aspekt božanske svijesti, onda zapravo očituje sažaljenje i samilost prema bilo kome drugome tko to nema tko nema takav uvid ili tko smatra da takav uvid je iluzija ili da je to nekakav niži oblik joge i tako dalje zato je on bio zato on bio znao biti u svojim knjigama poneki puta dosta žestok prema tome ali zapravo nije bio žestok prema njima nego je samo bio strok prema učenicima da ako prakticiraju ako prakticiraju bhakti jogu, da onda prakticiraju bhakti jogu, onda je to yoga bhakti. Bhakti znači ljubav, kada mm. prenosimo bhakti je ljubav. Međutim bhakti Vedanta Swami ju je provodio i općenito Taloza kao predano služenje. Ne zato što pravopad nije znao sanskrit nego on nije htio govoriti ljubav jer je ljubav danas jako znaš Ljudi, ljudi da. se nađu negdje, nađu se u disku i onda vode ljubav. Da. Pravo opet rekao da. this is not love, this is lust. Da. To nije ljubav, to je požuda. Ljubi, masa ljudi danas nema pojma uopće što je ljubav. Da. Smatra da je ljubav jednaka sa seksom. Ja ne kažem da seks nije ljubav, mm -hmm. ali postoji razlika između ljubavi i između požude. Mm -hmm. da. Tako da njegova njegova vizija je više bila da ako ljudi prakticiraju bhakti jogu, da onda prakticiraju bhakti jogu kako treba. Jer pravopad je, je jasno rekao novinarima kad su ga pitali zašto ste došli na zapad, da, da li da promijenite vjeru ljudima, pravopad je rekao nisam došao nikakvu vjeru mijenjati. Ja ću pomoći ljudima, onima koji te žele. I da kršćanin bude bolji kršćanin, i da musliman bude bolji musliman, i da je žido bude bolji židov, odnosno judaista i tako dalje. Naravno, ako neko želi primiti transcendentalno znanje, neki kršćanin ili musliman ili, ili judaist će primiti znanje od svojih, od, od svojih autoriteta jel? na svoj način i ako smatra da mu ne treba ništa više, onda će to biti tako. Međutim, pravupad je dao jedan univerzalni princip. Univerzalni princip za svoja živa bića. Ne samo za vajšnave, mm -hmm. ne samo za vetsku kulturu, nego za sve. A to je razvijanje čiste ljubavi prema Bogu. U kojoj god religiji u bio kojoj što god. god u, tako da. Je, u, kojoj god, u kojoj god religiji da osoba bude, ali znaš, uh, to, uh, to je danas jako teško za izvez, zato što ljudi smatraju da ako izgovaraju neku drugu molitvu ili neku drugu mantru, da onda izdaju Izdali svoga su. Boga da, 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 da. ili svoju vjeru, nisi da. više u svojoj vjeri. Šta ćete vi razumjeti? To su transcendentalne vibracije, da. to su transcendentalne mantre, to su molitve duhovnog svijeta. To su, to su moći koje izražavaju najdublje E, najdublje spiritualne ekstaze koje uopće i koje ljudsko biće može i zamisliti da postoje zato je pravo znanje htio podijeliti svima ne samo vaišnama a onda budući da postoji da to postoji ipak jedna grupacija ljudi ili jogija i tako dalje koji to znanje također pokušavaju degradirati na sentimentalizam mm. zato je on bio žestok Uh, ne uvijek, ali ponekad je znao biti, zapravo često je bio žestok prema njima zbog toga što ovoga impersonalna škola, pogotovo škola tih mističnih jogija i tako uh, dalje u stvari Vajšnove u sentimentalistima, da, da. A, sada mantra tamo, pa nešto, pa plaće za Krišnova. Dobro, lijepo je to što radite, samo vi mantrate svoje je, molite svoje mantre, <laughs> pa kad se lijepo rein, ponovno reinkarnirate nakon toliko, toliko, toliko života, onda ćete doći Došlo na pravu vijest, stvar. To puta pa, dobro ti je to, Ina, ne... Se, ali da. vidit ćeš ti, a pomalo, samo ti. Dobro, to je isto u redu. Neka, neka ljudi prakticiraju to što misle da, da. da prakticiraju Naravno. i niko ne kaže da ti U vjeri nema procesi... ne prisile, rekli bi muslimani. Da, m, zašto ne? Ja, ja nisam a priori ni za kakva osuđivanja, prosuđivanja. Dakle, vede govore o tom najvišem sistemu, znači ne zato što je ono svaki cigo svoga konja hvali, znaš, Uh, to nije to nije poanta i, i nije niti izvorni sistem vetske kulture nego naprosto vede govore o personalnom aspektu obožavanja apsolutne istine kao o najvišem aspektu. To govore vede, to ne govorim ja, to nisam ja rekao, niti si ti izmislila. <clears throat> znači, mi imamo beskrajne knjige, mi namo samo Bhagavad Gitu. Uh, Bhagavad Gita se isto može tumačiti na impersonalan način, ali onda ga možeš prevesti samo do šestog poglavlja. Od sedmog poglavlja na dalje... je vrlo teško. Ništa, Izazov. ništa, ništa. nula bodova. Od sedmog do osamnestog poglavlja možeš samo špekulirati. Mm. A to je ono što danas ljudi rade. Prije 30 godina, 32 godine, kad sam po krenuo mm. proučavanjem vetske kulture, imali smo oko 3 do 400 prevoda Bhagavad Gita. Danas imamo više od tri hiljade. Kome god padne na pamet... Idemo, da, ali kad gledaš komentare, onda ćeš vidjeti, uglavnom, vajšna vizam, ono, copy-paste, copy-paste, copy-paste. Ja? Mm -hmm. Dakle, da, jer uh, Bhaktivedanta, Bhaktivedanta Maharaj je to znanje dobio od Srila se Sarasvati Maharaja, kojeg su zvali hodajućom enciklopedijom. Da. On je dobio to znanje od, bakti, od, od bakti Vinota, kura, odnosno to je ta loza, bak, baktivi kur, bišljeno bakti, da, malo sam... Uh, uh, promijenio sam mjesta. Gorkišor, das babo, mm. Imamo naravno narotom, das ta kur i mm. tako dalje. Imamo Čakravadži, šestoricu, ja. Gosvamija Rupa, gosvami Sanatana, gosvami Gopalbata, Bata, gosvami. To je kompletno učeničko nasljeđe vrhovskih transcendentalista znači, koje je neprekinuto da. i koje je neprekinuto već tisućama godina. A posebno je znači u ovom dobu za njih 530 godina znači dobili smo kompletno jedan sukus vetskog znanja koji objašnjava upravo vedanta sutru. Znači ne samo vede, ne vedantu kao takvu, nego vedanta sutru. Znači nastavak veda koji je posebno vjasadev. Vjasadev kada je zapisivao vede, on je znao da, ljudski, da, da ljudi neće moći pamtiti. Arđuna je mogao zapamtiti uh, uh, Bhagavad Gita u 45 minuta. Njemu to nije bio problem. U ono doba. Danas to ne može gotovo više nitko. Praktički Kako? nitko. Zato su znanje. Međutim, Vjasadeva, nije bio zadovoljan. Mm. I, onda je u, uh, I onda je dobio objavu da mora napisati i peta vede. Znači imamo Vedantu, imamo Vedanta sutra, kratke izjave znači, koje, govore, koje, koje govore o personalnom obožavanju apsolutne istine. To ne znači da je neki drugi sistem pogrešan. On je takav kakav jest. Da. I ako ga neko tako kakav jest želi obožavati, zašto ga ne bi obožavao? Do it. <laughs> Ne, nema apsolutno ništa pogrešnog, pogrešnog u tome. Mi samo govorimo o onom aspektu vetske kulture koja predstavlja taj najviši aspekt, znači ta, u tom personalnom aspektu, personalnom obliku. Mm -hmm. Onaj koji je spoznao personalni aspekt, on zna što je impersonalni aspekt. Ali onaj koji je spoznao impersonalni aspekt, ne može znaći mm -hmm. što je personalni Znači aspekt. ovaj sadrži ovaj, ali ovaj ne sadrži ovaj. Mm. Tako je, da. da. Ja tako da ali dobro kažem to je, to, je, to je isto u redu ljudi koji se, koji se bave mističnom jogom impersonalnom jogom a vadi filozofijom i tako dalje oni imaju svoje realizacije pa u krajnjoj liniji ja sam imao i učitelje koji su mene učili imao sam učitelja koji je mene učio znači alternativnim zapravo vrlo mističnim gnostičkim aspektima alternativne psihologije ovoga, ili da kažem psihoterapije ali alternativne nije terapija u smislu liječenja nego u smislu iscjeljenja koji je po svojoj prirodi koji je u svojoj prirodi šunjavadi. znači mm -hmm. a, doživljavanje apsolutne istine kao apsolutnu kao prazninu mm -hmm. i a, on kada je meni objašnjavao svoju realizaciju e, te šunjate a, on je doživljavao fizičke preobrazbe fizičke preobrazbe vrlo iskrene to je vrlo ozbiljan gnostik, Uhum. Vrlo ozbiljan gnostik, vrlo ozbiljan mistik ovoga nevjerovatnog znanja. On je doživljavao fizičke preobrazbe, pa evo, možemo reći, kao i netko ko bi možda a, a, doživljavao ono, nekakve puno personalnije ili impersonalnije aspekte a, božanske ljubavi i apsolutne istine. I sad neko može reći, pa evo, vidiš, kako to? Ja? Zašto? Zato što ima realizaciju šunjavadi filozofija, šunjata, sve je praznina. I svi smo praznina i otići ćemo u praznini. Naravno, vetska kultura ju ne podržava, već smo sad objasnili zašto. Međutim, to ne znači da ona ne postoji. Jer kada osoba uđe u tu takozvanu prazninu, praznina, šta znači praznina za nekoga? To je sistem svijesti gdje je osoba otpustila um. Otpustila ovo zemaljski um, ovo zemaljsku inteligenciju, čak i ovo zemaljski ego, koja je spoznala da nije duša, što smo rekli, da nije tijelo, što smo rekli na početku mm -hmm. nego da je duša. Međutim doživljava apsolutnu istinu kroz taj aspekt, jer, e, e, to je filozofija ono kroz šta atom titra. Ako atom titra, on mora titrati kroz nešto, ne da mm -hmm. titra sam od sebe, pa gdje je titra ako titra? Da. E taj međuprostor je prostor koji je odvojen od kompletne zapravo kontaminacije materijalnom kreacijom tu nestaju svi polariteti mm -hmm. nema gore dole ljevo, desno crno bijelo mržnja ljubav jednostavno sve se spaja u izvorni polaritet koji je zapravo očišćen od svih negativnih od svih materijalnih nečistoća i to u stvari nije izmišljotina mm -hmm. poanta je jedino u tome što mi na taj način meditirajući prakticirajući jogu na taj način zapravo mi ubijamo onaj aspekt naše svijesti koja predstavlja dušu koja predstavlja našu osobnost znači to je, to je pokušaj da se rastopimo da tako kažemo u toj kozmičkoj, u toj kozmičkoj da, praznini. Stapanjem. ja sam ovo vrlo laički onako da, površno te, opisao da. Ovoga, ali to je znači želim reći da i ljudi koji prakticiraju znači duhovni život na taj način da žele ući u tu šunjatu vajšnave barem u personalnoj školi ga doživljavaju zapravo kao nekako samoubojstvo duše hmm. ne iz nekakve mržnje ili iz nekakvog grijeha ili ne znam čega već naprosto zbog toga što je to zbog toga što je to jogički sistem koji zapravo tebe kada se oslobodiš svih ovih materijalnih ograničenja, materialnih uvjetovanja, zapravo te dovodi u svijesti da se nalaziš u stanju u, stanju u kojem se ne može više izražavati tvoje, a, tvoje personalno biće. Ali ne personalno biće ovo, tjelesno biće, već ono biće. Jel? Tako da, taj konsu je bio interesantan zato što postoji priča kako se konsu naljutio a, na Božicu Nila. I onda kako mu ona nije htjela doći, onda je on povukao sa sobom, onda su se tukli i borili. Isto to je. kao Šima Balaram. <laughs> tako <laughs> je, Balaram i, ovoga, i Amuna. Da. Jel tako ovoga, tako da imamo recimo festival Kočija. Mm. Mnogi slušatelji će sigurno znati Rata Jatra. Rata Jatra koji se održava pa evo i kod nas godinama u Zagrebu i još dulje ovoga, u Rijeci svake godine. Uh, u izvorno u Džaganat, u Orisi, u Džaganat Puriju, prekrasno mjesto, sveto to mjesto u Indiji, gdje se obožava Džaganat, znači kao gospodar univerzuma, to je Džaganata, znači gospodar univerzuma. Dakle, Džaganat, mm. Baladev i Subadra. Mm. Ovoga, međutim, a, ono što je interesantno to je da, od, da taj isti festival, čak se i zove festival kočija, postoji dan-danas u Egiptu. Ne znam kako ga oni održavaju i tako dalje jer to je ipak muslimanska zemlja. Mm -hmm. Ovoga, a, ali se već tisućama godina prakticira. Zove se festival kočija i provodi se e, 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 i provodi se znači, Amun, e, Amun Ra je odlučio da posjeti svoju tetku koja ga ide na Ma vidi, <laughs> totalno isto. <laughs> Potpuno ista, ista priča, čak se i zove Nisam Festival to Kočija. Znači, to je festival koji, se, koji ide od karnaka do luksora. Fascinantno. Ne znam da li ga još uvijek održavaju, da, da, da. znam da se dugo, dugo vremena, ja sam čuo da se čak i danas održava, nemam potvrdu za to, da. ali znam da se dugo, dugo, dugo vremena da se taj festival održava, pa čak i danas u tim područjima postoje još uvijek i hermetička inicijacija, inicijacije u stara izvorna drevna znanja, samo o tome ne smijem govoriti. Samo da završim ovu misao sa tim personalnim aspektom apsolutne istine, u Bhagavad Gita tih koji kaže avadžananti džanan mamuda manu šimtanu mašita. Ašrita, znači budala mi smijavaju kada siđem u ljudskom obliku života. Oni ne poznaju transcendentalnu moju prirodu znači moju izvornu transcendentalnu prirodu ne poznaju i zato izmijavaju i misle da sam obično ljudsko biće. Mm. Jel? A evo kad pričamo o vedama, automatski se javlja poveznica jel, sa karmom, reinkarnacijom. Možda možemo nešto reći o tome koje vrste karme postoje, Postoje li nešto kao što je slučajnost ili nevine žrtve? Ljudi često ja, recimo kad ja stavim neki video na Atmi o karmi, je dobro je sve to ali kako malo dijete, reci ti to, ne znam žrtvi holokausta ili reci ti to malom djetetu koji ima rak Znaš, ono, vrlo vrlo nezahvalno je neki put govoriti o toj temi Pa da, nezahvalno je, nezahvalno je govoriti jer ako izbacimo karmu i reinkarnaciju, mi imamo, je vrlo ozbiljan problem naš znači, ono što je nekome lijek nekome će biti otrov nekome je nešto otrov nekome će biti lijek da. tako da ta znanja je jako teško opisati objasniti ako nemamo jedan dublji, jedan dublji uvid uvid u to. Jer kada je Krišna govorio onaj stih što smo rekli Sarva Darman Paritjeđa, ali on kaže oslobodit ću te svi grešne posljedica. Grešne posljedice onako djeluju isto malo onako religiozno, ali međutim mm. postoje djelatnosti koje stvarno mogu na sebe navući tu grekanu. Što su grijesi u stvari? Grijesi su djelovanja koja su zapravo protiv... Bože. protiv volje, ma ne samo Aha. protiv Bože volje, i protiv, volje prirode. Da, da, znači, da, da, da. koja, kojima mi dovodimo druga bića u vrlo teška, uh, u vrlo teško stanje ili ne znam poput ubojstva ili pa dobro i ubojstvo životinja svakako A pa i sebe samo ubojstvo isto greh da, da tako da postoje, postoje te razne vrste, razne vrste karmičkih djelatnosti koje se nazivaju inače jugra ugra karma ili teška karma teška. crna karma jako grešne jako grešne djelatnosti zato krišna kaže oslobodit ću te svih grešnih posljedica ali sada sad postavljamo pitanje kako i Krišna odmah odgovara, man mano bava, mad to mad jeđi mam na, na masku, mame vajša si satjam te prati džano me, uvijek misli na mene, o, o, obožavaj me odaj, me, odaj mi poštovanje, tako ćeš ne neizostano doći meni jer si moj veliki bakter. Mm -hmm. Znači, to je, to je, to, je na, to je načelo, načelo duhovnog života. Međutim, sada smo ušli u praksu. Praksa znači znanje o karmi, o reinkarnaciji i znanje o vegetarijanstvu, zašto je uopće potrebno da postoje stva, takve stvari. Vede objašnjavaju da ne postoje nevine žrtve koliko god to može okrutno zvučati. Naravno da kada mi vidimo ne znam, malo dijete ili ne znam nešto gdje, da se nešto loše i ružno desilo, da ljudi jako pate rastovi kako da mi ne shvaćamo tu širu sliku da kada bismo mogli to možete vidjeti ako je neko dobar astrolog ako je neko majstor tarota i tako dalje on može vidjeti što se dešavalo prije zašto su te karmičke reakcije zbog čega onda nam može biti jasno zbog čega određeno društvo određena duša određena osoba čak i društvo ili država prolazi kroz određeni period pročišćenja karma nije kazna Karma je čišćenje. Kao da odeš ne znam, kod liječnika da ti očisti ne znam, na nekakvu operaciju ili da ti očisti čir ili nešto, to može biti bolan proces, ali on je zdrav, on je ljekovit. Međutim, nama je jako teško shvatiti taj pojam žrtve, biti žrtva nečega, zato što mi e, ne znamo šta je ta osoba što je napravila, prethodilo, što je prethodilo e, e, zatim, pa imaš u Bibliji tko se mača od mača gine kako si posijao, tako ćeš požnjeti i tako dalje, imamo mi puno tih izjava koje zapravo na taj indirektan način Govore, govore o karmi e sada ako mi ne shvaćamo karmu i reinkarnaciju da ljudi su mogli tokom prošlog života raditi raznorazna grešna djela i da ne moraju ispaštati odmah kao takozvani instant karma uh -huh. nego ćemo doći u neku drugu karmu znači mi imamo uh, karma znači djelovanje mi imamo sančita karmu sančita karma znači skup cjelokupne karme koji se dijeli onda na prarabdu karmu i na agami karmu. I sad ta prarabda karma na njom generalno još donekle možemo utjecati jer je skup svega što radimo, svega što smo radili, međutim nju je jako teško mijenjati. Sančita karmu ne možeš jer ona dodala... Ljudi obično misle prarabda karma je ta koja je donijela puni plod. Prarabda donosi puni plod, ali ona je u sklopu te sančita karme zapravo dolazi kao jedan grost svih karmičkih reakcija ali plodova. I sad, što, je, što bi bila u nekom aspektu, možemo reći, ta karma koja, koja, je donijela plod? Znači, neko je odbolio od bolesti, poginuo je prometnoj nesreći. Nešto se desilo. Ti u, nisi imao znanje tog djelovanja što te čeka, i jednostavno se manifestira ono što se trebalo manifestirati. Poneki put kada imaš znanje, te se stvari mogu ublažiti, mogu se jako ublažiti, neke se čak i mogu spriječiti, ali vrlo teško. Najčešće postoje nekakve manje karmičke reakcije koje se, ili srednjeg, da tako kažemo, srednjeg intenziteta koje se mogu, koje se mogu ublažiti ili čak mogu i nestati. Mm -hmm. Najviše ide kroz ovaj proces pjevanja Hare Krishna Maha mantre, transcendentalnih mantri, vetskih mantri um, i ostalih mantri to koje su karma. duhovne mantre, mm -hmm. koje čiste koje čiste karmu, iako i tu postoje ljudi koji koji smatraju da se karma ne može čistiti na taj način, nego jednostavno moraš odraditi sve što ćeš odraditi, ali to nije ono što podržava niti Bhagavad Gita, niti Šrimad Bhagavatam kao pod doktorska sudija Bhagavad Gite, niti čeitanja Čaritamrita, niti čeitanja Mangala, niti čeitanja Bagavata i sad možemo ovako stih za stihom, riječ za riječ, pola sata tko sve to ne podržava. Mm -hmm. Jel? Koji spisi, koji mudraci, narada, asita, devala, vjasa, nema kraja. 12 mahađana, pralad Maharaj, druva maharađ, jamarađ, ovaj, onaj. Jel? Znači, to znanje taj aspekt na taj način nije podržan. Mi imamo karmu, mi moramo odraditi neke stvari, ali kroz pjevanje transcendentalnih zvučnih vibracija ili kroz određene molitve, kroz određene jagije, postoji način kako se te stvari mogu riješiti, ili očistiti ili makar ublažiti, a neke čak i prevenirati. Da. Međutim, postoji taj dio karme koji naprosto mora biti takav kakav je. Da. I sada, ako je netko radio nekakva jako grešna djela u prošlom životu, u ovom životu će patiti. On može patiti kao dijete, on može patiti kao životinja, može patiti kao nekako, kao nekako jadno, nemoćno biće i naravno da je to teško zagledati i ljudima je to teško prihvatiti. Vajšnova je paraduka duki i para suka suki. On je sretan kada su drugi sretni, on je nesretan kada su drugi nesretni. Ne u smislu prebacivanja majmona na svoja leđa, da. nego to je jednostavno izraz prirodne ljubavi. Prirodne samilosti prema svim živim bićima i naravno da je potpuno neprirodno da ti sad dođeš i vidiš neko djete da pati kaže kažeš šta mu ja mogu, to mu je karma. Imamo mi takozvane transcendentaliste koji svoj impersonalizam i koji svoj nesenzitivnost i zapravo svoj kretenizam a, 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 prodaju pod duhovnost. Šta možeš? To je, zbog toga imamo takve ljudi, imamo masu ljudi koji ne shvaćaju te proces. Karme jer redite, da pored toga imate nekoga koji je mrtvo hladan na sve, koji misli da je strašno odvojen i strašno transcendentalan, a zapravo je samo apsolutno bezosjećan. Mi kad vidimo da ljudsko biće pati, da bilo koje biće pati, čak nam je i dužnost da pokušamo pomoći tom biću ne ono pa ne bi bilo loše ne dužnost je da pomožeš ako možeš i kako pomoći barem ne mojoj ali to ne znači da mi nismo svjesni da nema nevine žrtve jer ako ti uzmeš nevinu žrtvu onda imamo problem ako se dijete rodilo odmah bolilo od bolesti ili ga je netko ubio spalio ne znam šta napravio s njime ili je netko došo pobio hiljadu ljudi i tako dalje ako karma ne postoji onda ili imamo Boga koji je jako okrutan, ili imamo neki sistem koji je jako okrutnan, ili imamo neke polubogove koji su jako okrutni. A ako ništa od toga ne postoji, onda imamo prirodne zakone koji su se poprilično poremetili. Naravno, neko će reći, ne, ne, to nije točno. Životinje žive svojim životom, imaju svoj život, imaju svoje djelovanje i tako dalje. Takve stvari se dešavaju u ljudskom rodu zato što je čovjek odlučio da tako djeluje. Ma kumo je da da tako djeluje? Komu je dozvolio da tako djeluje? Imao je svoju slobodnu volju. U redu. Ako je imao svoju slobodnu volju, ko će mu da znanje kako i na koji način može djelovati? Zašto ga onda priroda nije sprečila u tome? Mm -hmm. Jer on ima slobodnu volju, ali priroda ima apsolutnu volju. Ako uzmemo onaj aspekt, jel, a, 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 Bog ne postoji kao takav, Bog je priroda za mene. Da, da. Neka je Bog u redu. Neka je onda priroda, neka je Bog priroda. Zašto onda priroda nije učinila da se ta Anima, anomalija neutralizira. Jer to bi trebalo biti onda po nekom sistemu potpuno normalno i prirodno. Zašto bi priroda i prirodni zakoni dozvolili? Zato što ja imam slobodnu volju. Imam slobodnu volju jer ja sam počinio dijelo koje je vrlo gnjusno. Ali ako nema Boga, ako nema karme, nema reinkarnacije, kome ću odgovarati? Nikome. E, eventualno državi ako me uhvate. Ali ako me država ne uhvati, ja neću odgovarati nikom. No. I onda imamo jako ozbiljan problem. Da, da, da. Znači, ili imamo jako okrutnog Boga, ili imamo prirodne zakone koji su se kompletno pošemerili, ali svugdje funkcionira, cijeli univerzum funkcionira kako treba, pa makar mi bili i jedina planeta i jedini ljudi na planeti, ali onda nešto jako ne funkcionira dobro, začu... zašto ga onda priroda ne regulira? Da, da. I ako ga regulira, zašto on jedan put potresi, požari, poplava, ovo ono i onda opet nastrada neki jadničak, a ova neka elita, bogataši ili ne znam kogod bio, da. njima ništa. Dobar argument, da. Ja? Da, da, da. Znači, jer to nema smisla. To nema smisla jer mi imamo sve stare izvorne, drevne ovo drevne mislioce, filozofe koji su Uh, uh, koji su jako dobro znali za zakone, uh, za zakone karme. Znači mi možemo karmu ublažiti, mi možemo karmu skratiti. Ako je to dozvoljeno, ako nije dozvoljeno, nešto ćemo morati proći. Bhakti Vedanta s vami objašnjava da se u procesu bhakti joge pjevanje svetih imena znatno može smanjiti do te granice da zapravo maksimalna karmička reakcija obično znosi na, na, najviše do 30%. Mm -hmm. Džapa Taka Maharaj objašnjava još jednu dodatnu poantu, a to je da poneki puta možeš dobiti i čak i kao duhovnjak. Ne 30, možeš dobiti 50, možeš dobiti 100%. Ali kada? Onog trenutka kada je duhovna osoba ponovno počela padati u nivoje, u niže nivoje svijesti. Znači, dobio si znanje, što je u redu, ali si ponovno počeo funkcionirati na nekakvim potpuno nižim nivojima. Onda, materijalna energija napravi aranžman da dobiješ istu reakciju kao je bilo tko drugi jer nisi iskoristio tu priliku, to znanje koje je, koje je bilo dato. Tako da koje su neke stvari koje uzrokuju recimo tipične tipična ponašanja i navike koje uzrokuju lošu karmu i dobru karmu. Da gledateljima malo približimo. Dobra karma su pobožna djela. Pobožna djela znači hraniti liječiti bolesne, kopati bunare, ljudima davati ne znam, hranu, davati im vodu, razne altruističke djelatnosti, humanitarne djelatnosti, pomaganje drugima na svim aspektima, bolesnima, nemoćnima, starima, prijateljima, da, zdravima. Da, nekakav komo... život u vrlini, zdrav, tako, život, život u vrlini, Život časti, život nekakvog morala i tako dalje. To mogu sve biti znači pobožne, pobožne djelatnosti, takozvane bezbožne djelatnosti, ili kako god ih neko hoće nazvati, mogu spadati ono, u alkoholizam, e, e, narkomaniju, znači to je uništ, svjesno uništavanje vlastitoga tijela. Iako će reći, pa to je moja stvar. Mm -hmm. Ali tu su sad zakoni karme koji su jako suptilni, ja ih ne bi toliko ulazio. Da, ali ćemo... život je dar, dar od Boga. Život, je, život da. je dar od Boga, tijelo je dar od Boga, ako hoćeš i od prirode. Da. Zato vlastito svjesno uništavanje tijela se smatra, ako već Uništavaš dar. Da, recimo u paganskoj kulturi pagani baš ne vole tu riječ grijeh, ali ako ništa drugo, barem je protuprirodan, doći će nekakva reakcija. Ako je, ako je, jer ako je prirodan, zašto onda ljudi se razboljevaju u takvih djelatnosti. E. Tako da, u tom kontekstu u tom kontekstu znači, kada gledamo uništavanje sebe i drugih uništavanje sebe uništavanje drugih ubojstva pedofilija ne znam sve tako nekakve mm. a, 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 mračne djelatnosti smatraju se grešnim djelima ili takozvano ugra karmom i postoje transcendentalno djelovanje transcendentalno djelovanje djelovanje koje je oslobođeno svih guna mm. i potpuno je čisto i sad tu opet imaš impersonalnu školu znači to je ona yoga, aštanga yoga, visoka joga, mistična joga, visoki misticizam i tako dalje. I imaš ovo personalno o, i o obožavanje bolu, polubogovi, bogovi, bogovi boginje i tako dalje i tako dalje. I imaš tu, imperson, imaš tu personalnu školu, znači direktno ono što bi kršćani rekli bogoslužje. Znači direktna služba za Boga i direktna služba za one koji služe Boga. Znači to je ta bhakti yoga, znači yoga ljubavi, yoga predanog služenja, ali gdje mi onda u stvari sve svoje djelatnosti koje radimo, koje su dozvoljene, koje možemo, sve ih prvo ponudimo Bogu da bi bile očišćene od karme, od tih karmičkih reakcija. Jer zapravo svaka materija, svaka naša, sv cijela naša okolina ima nekakvu određenu karmu. I drvo ima karmu, i biljka ima karmu, i voće, i povrće ima neku, sve ima nekakav svoj utjecaj, odnosno izvorni uzrok kroz ovu materijalnu egzistenciju. Dobro, ne jabuka, ali postoji drvo jabuke. Postoji. Da, da, da jasno. <laughs> I tako dalje. Znači, sve na, nekak, na neki način povezano sa tim nižim gunama. Ako te stvari uspijemo produhovit kroz takozvani prasadam, prasadam može biti posvećena hrana, ali prasadam znači i božanska milost. Da? Ja? Znači, postoji sistem, postoji način kako će naše djelatnosti postati produhovnije. Barem prema vedama. Neko drugi će to... Jel, ali to pa vidiš, imaš i u kršćanskoj tradiciji hostija. Jel, mm. jel, zašto se daje hostija? Da se osoba poveže sa Kristom, da se poveže sa cijelom liturgijom koja je stvarno koja je napravljena i tako dalje i tako dalje. Znači, postoje određene djelatnosti koje se smatraju djelatnostima koje zapravo nama pomažu da uzdignemo duhovnu svjesnost, da se maknemo iz tih ovoga nižih uh, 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 guna. Jer ljudi često kao govore pa to ti je loša karma, to ti je dobra karma. Kao dobra karma je nešto povoljno, nešto čemu bi trebalo težiti. Ali u principu nije. li tako nije poanta uh, imati dobru karmu. Jer opet se vrtiš u materijalnom svijetu nego a karmičko djelovanje. A karmičko djelovanje je, je vrzanski princip iznad, ali, uh, ali dobra karma gleda, dobra karma mislim. Šila je pravo, nema dobre karme. svaka karma u materijalnoj existenciji je loša karma da. jer te drži u materijalnom da. svijetu. Ali osoba treba imati tu razini svijesti. Tako da neki ljudi koji će doći i reći pa gle, pa dobra je karma, to ti je dobro, imaš dobru karmu. Mm -hmm. Pa bolje ima dobru karmu nego lošu karmu. Znaš, ja, <laughs> neki ljudi se, neke, neke nesretne duše se rode i kako se rode cijeli život im je patnja. Mhm. Mm cijeli život im je patnja, pa onda bolje pokušati učiniti nešto da imamo makar i dobru karmu, jer o tome govori Bhakti Vinota Kur, vrlo važan princip, socijalni, kad su ga pitali što je jako važno za duhovni život, strašno su se iznenadili da neko ko je potpuno čisti Bhakta, da im odgovori naravno pjevanje svetih imena, ovo, la, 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 ali on je rekao jedan drugi aspekt, a to je socijalni i zdravstveni aspekt moraju biti zadovoljeni. Znači, tijelo mora biti zdravo što je god moguće više i socijalni aspekt da znamo da, smo, da imamo gdje za leć, da imamo gdje za spavati, da, da, duštva, da imamo neku da, egzistenciju tako je. da imamo neku egzistenciju onda kad su se učenici onako našli malo malo iznenađeni onda on objasnio kako ćete ako je osoba bolesna ili ako osoba ako je osoba jako uznemirena njena egzistencija ili još gore kombinacija jednog i drugog kako ćeš ti misliti meditirati na Boga? Teško. To mora biti ekstremno visoka svijest i pogotovo ako si ti godinama bolestan, godinama siromašan ili takva kombinacija da. nečega, pa ti probaj godinama i desetljećima prakticirati to u duhovnoj svijesti. To je lako je vrlo sentimentalno za reći, lijepo zvuči, idemo vidjeti u praksi koliko imaš takvih ljudi. Mm. Ekstremno malo. Istina. Zato kur govori o tom, o tom principu. Ni, novac nije loš. Novac nije niti loš, niti dobar. Samo njegova primjena njega može stvoriti. Nož, pravo je rekao. To, to je pravo pad rekao. Uzmeš nož, možeš ga zabiti nekom u leđa, a možeš odrezati kruh, ponuditi ga Bogu i ponuditi ga sebi ili nekom drugom. Mm -hmm. Nož po, sam po sebi nije niti dobar, niti loš. Njegova primjena njega može učiniti dobrim ili lošim. Mm -hmm. ja. Tako da u tom kontekstu mi zapravo ne razumijemo te karme. Mi imamo unutar karme, imamo iča karmu. Iča karma znači to su naše osobne želje. Dijete od malo, ovako ono zna da hoće biti balerina i stvarno postane balerina. Jel' tako? Oduj, pogledaj Novaka Đokovića, njegov intervju kad je imao pet godina. Ja želim biti tenisač, hoću biti tenisač i najbolji tenisač na svijetu i gotovo. On je imao pet godina, on je već znao, to mu je darma. Mm -hmm. Nije to nekako... Uh, Što nije, je darma? Je, darma znači uh, darma znači uh, propisana dužnost. Mm -hmm. jel? Propisana dužnost znači nešto čemu smo mi namijenjeni u ovom životu. Kao neka sad, misija. Know, misija. Da. Ali netko može imati darmu za ovaj život, mm -hmm. a nekome darma može biti u raznim aspektima, čak i mijenjena tokom života, ali da, da, da. srž neće ostati promijenjena. I on je sa pet godina znao da će biti tenisač, na kraju je postao tenisač i evo sad je Vrhu taj, razumiš. Mm -hmm. Znači neki ljudi od početka imaju, imaju to je iča, znači osobna želja, toliko je jaka, ona dolazi od prošlog života. Zašto je, ili ne znam, neko dijete, imaš djecu, imaš masu djece, masu tih bića koji su od malih nogu znali što žele. Neki nisu to uspjeli postati jer su ih prekinuli u tome, karmičko djelovanje su im prekinuli, ili roditelji ili okolina, to isto može biti dio karme, ali nećemo sad ono što bi rekli Srbi da teramo mak na konac da, da. jer to bi sad počeli objašnjavati. E, slobodna ono, volja karma. E. Do, do beskraja. Da. Tako da ovoga, znači, ljudi imaju pravo iskoristiti, imaju prirodnu želju. ili sa, Neki put se ta želja može javiti u 40. 50. godini. Cijeli život radio si ovo, radio si ono, a onda jedan te nešto pukne i shvatiš cijeli život sam ovo čekao. Ništa drugo ne želim raditi, samo to želim raditi. Onda imamo tu agami, karmu, karma koja tek dolazi u smislu iščekivanja, u, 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 u smislu dijeljenja, čišćenja te sančita karme i tako dalje. Kad govorimo o karmi, Pitagora je rekao da se može sjetiti svojih, prošli, svojih prošlih života. Sokrat je izjavio da je uvjeren da je uvjeren u karmu i reinkarnaciju. Platon i Origen su bili uvjereni da duša ne samo da podliježe zakonima karme reinkarnacije, već se duša može degradirati i u niže oblike od, mm. od ljudskog. To su njihove izjave. Pa mislim, to nije, nije toliko bitno što ja kažem. Nema mm. veze, sam dvije godine, tri godina, ono. Ali Platon i Origen imaju što za reći o tome. Pitagora imao što za reći o tome. Tesla je to znao. Einstein je to znao. Gnostici reinkarnaciju nazivaju rekurencijom. Oni reinkarnaciju smatraju samo silaženje avatara, aspekte različite tih avatara koji silaze, oni to nazivaju reinkarnaciju, a više je rekurencija kada se duša mijenja iz jednog oblika u drugi i tako dalje. Znači, reinkarnaciju smatraju procesom koji uvedemo objašnjen više kao nekakvo božansko ekspandiranje i tako dalje. Znači, mi znamo da je karma izvećena iz Biblije u šestom stoljeću 553. godine, zahvaljujući caru Justinijanu, karma je doslovce ukinuta dekretom i proglašena herezom. Zašto? Zašto? Pa zato jer um, ako postoji više života, onda imaš priliku da te stvari popraviš, da ideš gore, da napreduješ. Ako imaš jedan jedini život, samo u ovom životu moraš biti apsolutno pokoran i poslušan, jer ako to ne napraviš, čeka te pakao. I to vječni, za uvijek. Nema 3 milijarde godine kazne. Nema ni 300 milijardi godina kazne. Za uvijek znači za uvijek. To je koncept koji koji ne podržavaju niti prakršćani, ne podržavaju ih vede, ne podržavaju ih masa drugih duhovnih procesa, jer nije stvaran, jer nije istinit, naprosto je izmišljen. Jel? Mm -hmm. Tako da, evo, tu smo otprilike došli kroz objašnjenje tih, kar, tih karmičkih procesa, samo na kraju, znači, možda ćemo malo da progovorimo možda o nekoj, o nekoj praksi, ali ono što bi ja na kraju ili pred kraj htio reći da je pitanje autentičnosti. Znači, ako neko nešto prakticira, ako je to kršćanstvo, ako je to islam, ako je to judeizam, ako je to vajšnavizam, ako je to ovo ili ono, da jednostavno ljudi slijede proces, ali da ga slijede izvorno stvarno proces, kakav je on bio, ne kakav je on devijirao tokom godina, tokom vremena, tokom stoljeća i pretvorio se u nešto, se u nešto što ne postoji. Ja se sjećam kad sam bio na ovoga, bili smo kod profesora Mihajlovića, jel, koji nas je učio peatu, psihoenergetske avrotehnologije, majstorski tečaj, tako dalje, tako dalje. Onda je bila jedna osoba koja je rekla, a živor, njega živo živo živorad Mihajlović, živo, a ja sam prošla kod tebe i ovo, i ono, i ovo, i ono, i to sam prošla, i to sam prošla, i to sam, i ovo sam prošla. I sada ti kažeš da još nešto radimo, ne znam od kuda da počnem. A on kaže najbolje od početka. <laughs> <laughs> to, je, da, to, je, to je bio taj odgovor Znaš, a, a poniznost a, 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 Arapi imaju krasnu posljedicu Koja kaže Poniznom glavu sablja ne sjeće mm. a, Ta i, a, osjećaj poniznosti Nije niska razina samopoštovanja a, Nije nekakav ovoga degenerat, Degenerativni Psihološki proces Nego znači jednostavno Osjećaj koliko je duhovno znanje, koliko je Bog, ili ako hoćemo priroda i tako dalje i tako dalje, koliko su neshvatljivo moćni u odnosu na nas. Da jedino kroz poniznost, kroz shvaćanje tko smo i gdje smo, da, možemo postati kvalificirani da primimo, da primimo to znanje. Zanimam, evo na kraju svega, u stvari ljude, gledatelje koje zanima vetska kultura, filozofija, prakticiranje tog znanja, što oni mogu praktično raditi u svom svakodnevnom životu? kakve je, je mislim, kakav je lifestyle, šta je s tim vegetarijanstvom, šta je s tim celibatom, s mantrama, kako živjeti, jel? Kako prakticirati vede danas? Pa, uh, kultura na neki način preporučuje da to ne pokušavamo raditi sami. Mislim, mi ćemo to raditi sami u svom domu i gdje god da idemo, mi imamo određenu praksu. Međutim, mi da bi znali što je praksa, barem kad govorimo o vajšnamskoj kulturi, vetska kultura, ali koja je vezana za vajšna vizam, znači obožavanja Višnua, Krišna, znači nije samo ono, ne znam, purane, pa sad proučavamo vedu, proučavamo vetsku arhitekturu, proučavamo vetsku, ne znam, matematiku, svetu geometriju, nego govorimo baš o duhovnom, transcendentalnom životu, onda je, onda je najbolji princip je druženje sa osobama koje to prakticiraju, koje nama mogu pomoći. Jer kada bi sad govorili o praksi, Praksa je jedna stvar koja je onako jako kompleksna Mi u početku to izgleda kao jako puno pravila i propisa Ne smiješ raditi ovo, a moraš raditi ovo A treba bi raditi ovako, ali treba bi raditi onako I onda ljudi prirodno mogu osjetiti jednu odbojnost Jer im to izgleda kao previše pravila i propisa Međutim, nakon nekog vremena Par mjeseci ili par godina koliko kome treba To jednostavno postane lifestyle Ti više ne razmišljaš o tim stvarima ne ti postane ti normalno da ranije legneš, da se ranije ustaneš, da odmantraš određene molitve određene mantre. U vizmu, barem u ovom dobu kali u posljednjih a, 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 par tisuća godina, odnosno posebno poslovno u ovih par 500, go, 500 i nešto godina najviše se prakticira pjevanje Hare Krishna maha mantre. Zato što je to univerzalna mantra. Ajde, re, možemo to tako malo impersonalno reći, univerzalna mantra ljubavi. Mantra znači mana sa trajatem. Znači, to je molitva za oslobođenje uma. Mm. Oslobođenje od čega? Od materijalnih želja, barem onih koji se nam stvarno nisu potrebne ili grešne. Znači, oslobođenje uma od mat svih materijalnih potreba kako bismo spozvali zapravo božansku ljubav. Znači imamo tu transcendentalnu mantru Hare Krishna Maha mantru koja zapravo u prevodu znači o gospodine, o gospodine ova o rada, o Krišna, molim vas da me ponovno uključite u svoju službu. Jel, to je to predano služenje, znači Hare Krishna Maha mantra za koju se smatra da zapravo sve molitve, sve mantre ove i duhovne i materijalne kreacije su Sadržane u ta tri imena Zapravo to mm. ono što je Četiri Mahaprabhu osobno rekao Nije ono kao smatra se Nego to je izjava znači, Samoga Krišna To je da su sve, sve molitve, sve mantre Sve energije ovoga svijeta Sadržane su u slogovima Hare Krišna i Rama Znači one koji je mio Ili privlačan svim živim bićima koji uh, koji je izvor svega zadovoljstva to je ono što predstavlja Hare Krishna Maha Mantra i ona se izbroja, ona se moli znači isto i na ovakvoj brojanici od uh, od 108 ovih kuglica znači obično se prije izgovara ona panča Tatva Maha Mantra ali dobro to je već više nešto što vam bakte daju za anuliranje eventualnih uvreda dok se pjevaju i onda se pjeva Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Rama Hare Hare. I, na svakoj. I onda na svakoj tako 108 puta. Naravno u početku će to potrebiti 10, 12, 15 minuta, bit će malo teško, ali e, nakon toga to ide puno brže. Ne govorim brže u smislu da je bitno da to zbrzamo, da to radimo, nego da to neće toliko vremena oduzimati i da osoba postepeno pjevajući Hare Krishna mahamantru zapravo oslobađa se sve ne negativne, sve loše karme i počinje postupeno razvijati tu uspavanu uh, uspavanu ljubav prema Bogu znači to može što... i pjevat, može i izgovarat na brojanici tako je. mislim, vjetska kultura, u vjetskoj kulturi imaš imaš, okay. imaš i bađane, dobro imaš i razno razne molitve, mantre om na namaha om na maha, om na namaha, mm. om vasudeva namaha i tako dalje, i ti razni aspekti svevišnje gospodina sa različitim imenima daju određene, određene duhovne moći, daju određene duhovne rezultate. Međutim, pjevanje Hare Krishna Maha Mantre u ovom dobu zapravo daje najbrže, najmoćnije rezultate znači za oslobođenje od svih tih karmičkih posljedica što i nije konačni cilj. Konačni cilj je znači razvijanje tog dubokog personalnog odnosa Prema apsolutno istini. Doduše impersonalisti istu džapu koriste mm. i istu molitvu, istu mantru koriste samo što oni meditiraju na impersonalni aspekt božanske istine, znači Boga kao ljubavi, svjetlosti, energije i tako dalje, dok mi meditiramo na personalni, personalni aspekt. Praktikant bhakti yoga bi se trebao postepeno odricati mesa, pa ako i ne može se toliko, ako je toliko teško, to je nešto što ide postepeno, ali u svakom slučaju treba bi se odricati kravljeg mesa. Mm -hmm. Znači jedenja mesa krava koje se smatra izrazito izrazito grešnom zato što vede krave e, smatraju majkom. Rečeno da postoji više majke, jedna majka je biološka majka, druga je dadilja. Ako imamo dadilju koja nas je daj, dojela svojim mlijekom, e, sljedeća majka, jedna od majki je majka duhom, e, majka ili žena duhovnog učitelja. Krava se smatra majkom jer je se odgojila na, na je mlijeku. Na, ja. na mlijeku Bareme, do sada manje više da. svih ovih tisuća godina <laughs> da, da, ko nijem... <laughs> je to ko nije vegan. Je, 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 je tako. Bilo je bilo se smatra to izrazito grešnim. Znači, ako je ljudima baš toliko teško da se odregnu mogu to raditi. Ne, teško će to učiniti preko noći, ali onda mogu jesti možda neke druge vrste a, a, a mesa ili ne znam, ribu ili nešto što se ne smatra e, peradi tako što se ne smatra toliko grešnim iako je ono svako jedenje svako jedenje mesa zapravo predstavlja jedan oblik ugra karme ali nije možda toliko drastičan kao, kao ovo što sam malo prije treba se vajšnove ne bi trebale kockati, ne bi se trebali uzimati alkohol, uzimati drogu i naravno posebna priča obično ide što ljudima nekako najviše smeta zapada za oko i za uši to je da bi zapravo osoba trebala živjeti um, u, sad mogu reći celibat, celibat je za hramske ljude, za monahe, svećenike, međutim postoji druga vrsta celibata. Uh, to je za porodične ljude uh, koje, koji imaju svoj dom, imaju obitelj, isto prave djecu koji su drugi ljudi, ali imaju dosta vrlo ograničen seks. Znači imaju, imaju odnose, intimne odnose kada meditiraju na djecu kada žele imati djecu i tako dalje znači postoji neko ograničenje da ne doživljavamo svoga partnera kao nekakav seksualni objekt i s kojim ćemo svaki čas, svaki tren imati, ovoga, seksi i tako dalje. Ne zato što je nešto bazično loše ili pogrešno mm. u tom seksu, nego zato što mi jako razvijamo vezanost za svoje tijelo, mm -hmm. a svoju okolinu doživljavamo kao, ili najbližu okolinu više doživljavamo kao nekakve objekte koji će nama pružiti osjetilno zadovoljstvo nego koje ćemo, koje ćemo mi služiti. To u različitim tradicijama imamo, ima, pa evo, čak i kod Asteka, kod Maja, Inka i tako dalje, imamo ovoga, te razne, razne, sisteme, magijski sistemi, hermetički sistemi za razne posvećenike, a apsolutno su uključivali celibat. Ne svi, ali mnoge škole, znači vrlo regulirani seks ili potpuno sazdržavanje seksa za oni koji su bili za oni koji su baš bili visoki posvećenici znači on može biti ograničen može biti prihvatljiv u skladu sa duhovnom pozicijom osobe ako osoba smatra da je taj princip jako težak, da mu je neprihvatljiv, onda je dobro barem ograničiti znači te seksualne aktivnosti da, da ih imamo sa svojim partnerom, sa u bračnoj zajednici i mm -hmm. tako dalje, da to bude da to bude nekakav odnos ako već ne mogu biti ovi visoki principi da to bude ipak nekakav civilizirani ovoga, odnos u e, nekim kulturama prakticirao se, od tuda dolazi ideja bezgrešnog začeća mm -hmm. bezgrešno začeće nije bilo začeće, neko puhnuo i, mm -hmm. evo mene ja u drugom stanju. Bezgrešno začeće je značilo sveti seks. Znači samo za Reprodukciju. To ne znači da on nije imao emocije, da, to da, ne da. znači da on nije imao nježnost, to ne znači da nisu postali ti aspekti, već to znači da je rađen prema određenim pravilima, prema određenom ritualu, prema određenoj jagi, prema određenoj ceremoniji za postizanje, za reprodukciju, ali duše koja će uzeti utočište u obitelji, koja će biti visoko kvalificirana za taj proces u kojem se nalaze zapravo i matični, matični roditelji. Tako da imamo recimo kod Azteka je bilo, oni su isto imali recimo da se muškarac i žena da su nježni, da nemaju odnos, ali da iskazuju nježnost dodirivajući se i to u hramu, ali ne bi smjelo doći do erekcija, pogotovo ne do ejakulacije, zato su postale dosta oštre kazne, nećemo sad ulaziti u mm. tome, ja znam da to ljudima je teško zaslušati, Ovoga, ali se smatralo da ako bi se takva stvar desila da bi cijeli hram bio onečišćen ogađen mm -hmm. zbog toga što se nije uspjela razviti duhovni, duhovna ljubav duhovni odnos samo kroz iskazivanje nježnosti I to sam mm, ja laički pojednostavljeno, pojednostavljeno rekao samo želim reći kako su se te stvari odvijale u nekim drugim vremenima, vremenima u nekim drugim epohama ovoga, kada se taj seks zapravo nije koristio naprosto za e, e, samo za čisto osjetilno e, o, a, uživanje. Naravno da, da, taj, e, da, to izbacivanje sjemena recimo isto je poznato u prakršćanskim tradicijama, u tradicijama agnostičkih a, kršćana koji konstantno spomenju jako često u svim svojim a, u svim svojim vježbama i u svojoj filozofiji zapravo podizanje te energije kundalini šakti a to znači kontrola seksualne energije jer sva moć zapravo nalazi u tom sjemenu. S time da se ne govori samo o ovoga o doživljavanju a, a, muškog zadovoljenja, znači kada muškara za. A, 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 kada muškarac doživljava vrhuna zadovoljstva, nego i žena kada doživljava vrhuna zadovoljstva, zapravo se gube ekstremne količine energije. Ljudi misle da dobivaju energiju. Ne, ne dobivaju energiju. Tu se oslobađa ogromna količina energije koju su nekada jogi i mistici koristili Koristili su ih zapravo za duhovno prosvjetljenje. Šta znači kundalini, šakti, podizanje? Podizanje te energije do sedme čakre. Kada se otvara sedma čakra, zapravo sva ta energija se spaja sa, ovoga, sa višim, s visokim duhovnim sferama gdje osoba zapravo do, doživljava to čišćenje, to prosvjetljenje. Sjeme u sebi sadrži DNK, RNK, enzime, proteine, kalci, fosfor, testosteron, lecitin. Gubljenjem lecitina i ostalih minerala osoba tokom vremena počinje osjećati bolove u kostima, umor, teške nobe, noge, oslabljivanje nervnog sistema, apatija. Gubitak melatonina ubrzava starost, a melatonin je takozvani hormon, hormon vječne, vječne mladosti. Mm -hmm. Ovo sad što sam rekao, to je objašnjenje kako ga daju kršćanski gnostici a isto su povezane sa vedama vede govore gotovo iste stvari ali oni su u potpunosti prihvatili se s tim kao i razne hermetičke škole i tako dalje znači ne govori se ni o kakvom nekakvom, znaš, ono sad, nekakav kruti sistem, to je sad grijeh, nema seksa, ono ljudi Da, to odkidaju... često da na kraju devijacije, još gore, da, da, ono, da, to, to potiskivanje, da. Da, znači, ni nijedan, ni drugi, niti neprirodno potiskivanje ovoga seksualne energije nije dobro, niti zdravo, niti pretjerano trošenje nije zdravo, mora postati neka ovoga eh, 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 neka sinergija, neka auto, harmonija u tome. Naravno, postoje sad i neke stvari, možda ne, ne bih volio uopće ići u te detalje. Ako osoba nema tu realizaciju, ako nemaš ili, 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 ili oči da to vidiš, ili energiju da to osjetiš, a to je da ljudi koji jako gube tu energiju, seksualnu energiju, to uglavnom dolazi... To izgleda strašno ružno. Znači, ako spolovila ti se stvara jedna masa, koja izgleda poput polipa poput krakova mm -hmm. I, i tu muškarac gubi strahovito puno energije i to obično dolazi od žena to žene ne rade namjerno to žene rade potpuno nesvjesno znači i naravno muškarac sličnu energiju Uh, isto tako može poslati ženi, ali kod žena je izrazito jaka ta energija kada ide na muškarca, muškarac je kompletno, zato znaš ono kad kaže muškarac čim vidi ženu, ono, ajme poludio sam, osjeti mm -hmm. tu energiju mm -hmm. i onda ako žena ima jako nekontroliranu tu seksualnu energiju, onda ta energija prelazi znači na te, na te na, tu prvu i drugu čakru i onda to izgleda zastrašujuće. Stvaraju se, stvaraju se te takozvane larve jako, jako teško objasniti, znaš, k'o da gledaš nekakav science fiction film i onda dolaziš na mjesta, autobusi, tramvaji, ovako razna stajališta i tu gdje se skuplja masa ljudi i onda možeš vidjeti ostatke te energije kako ostaju i onda ti kad sjediš na tim energijama, sjediš na tim prostorima, onda ta energija jednostavno ulazi u tebe, nemaš veze sa njom, ali jednostavno Pokupio su je kod da si pokupio neku prljavštinu. Sila nečista. Da, i onda sila nečista, da. I dvori matanovi. I, ovoga, i onda ljudi počnu osjećati a, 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 vrlo jaku požudu, jaka uznemirenja, noćne polucije, teške snove, noćne more i tako dalje. Nemaju pojma o čemu se radi. Da. Ali ta energija postoji. To nije stvar vjere. To je naprosto stvar realizacije koju vidiš ili osjetiš kako te stvari... Kako te A što je s masturbacijom? До нас, доступ. <laughs> popularno sa ovim porno filmovima, internetom. Ono, uh, uh, Dža Pataka, Maharaj, Dža Dža pa Taka Maharadž. Nazovimo to tako da. popularno. <laughs> da, ma dobro, mislim, američke filmove neću, to nema, to nema filma ili je masturbacija. Mislim, jedan od je, najgledanijih kanala na YouTube je porn da, hubi, tako. Ili je, ili stalno neko uh, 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 pred kamerama vrši nužnu ili nema, nema filma bez povraćanja. Znaš, ono, to je, jednostavno, to je, je namjerno napravljen sistem da zagadi kontaminaciju Uh, ljudi, da, da zagadi njihovu svijest. Da je u to Zašto ja u svakom concept? filmu, ako već gledaš neki film, moraš, moraš, uh, moraš gledati kako neko povraća. Da. Nema filma, ti više nema, ne možeš pogledat film, a da ljudi ne rigaju, ne pobraću gdje god stignu, gdje god naprave. Psovke, više psovke ima nego, nego normalnih riječi. To je sistem, namjerno napravljen, baš od demona. To je demonska civilizacija, to nema veze ni sa slobodom govora, to nema veze ni sa, ni sa kultur, slobodom kulture, to nema veze ni sa seksualnim jednakostima, ovim onim uopće nema nikakve veze. To je čista kontaminacija. Jel? Tako da, ovaj... I jednostavno, masturbacija, Džaba Takamaharađ objašnjava da uh, masturbacija, iako mnogi moderni i to ne podržavaju, ali to je njihov problem, a really don't care. Mm -hmm. o, ovoga, ne, podržava je, ne podržava se masturbacija iz jednog, nije sad ono, sad je to ono, grijeh, ideš u pakao. Poanta je u tome što masturbacija, kada osoba uh, to radi, onda Doživljava i žena ali i muškarac doživljavaju uvrhunac na ne način znači muškarac radi pritisak na svoj spolni organ koji nije prirodan niti kada prirodno radi seks, kada je prirodno ima seks, tako da kod muškaraca koji imaju puno masturbacije ovoga osim što gube svu tu energiju Uh, koju gube gubeju drastično više mm. jer je podražaj koji je napravljen u stvari neprirodan on može nekome donijeti olakšanje zadovoljstvo ili ne znam šta ali mu neće donijeti nikakvu dobrobit. Ubrzano starenje, gubljenje, me, gubljenje me, ovoga, memorije i tako dalje, i tako dalje. I to su stari, drevni zna ovoga, narodi znali. I to postaje i ovisnost u krajnjoj liniji. I na, na, kraju, kraju, na kraju, naravno, da postoje ovisnost, a da ne govorimo onda o suptilnim bićima koja, koja dolaze. Aha. E Jale? sad, ako imaš znanje suptilnih bića, šta se dešava, šta suptilna bića rade i kako oni utiču na to, ali meni je iskreno, ja ne bi uopće htio govoriti o tome. To su stvari koje ja dosta govorim u vrlo zatvorenim grupama jer su te stvari za ljude, ljudi su toliko vezani za seks i za da, uživanje da, da. i za taj osjećaj slobode, ja imam pravo mm, raditi šta god uostalom pa radi šta hoće, pa ko ti takvu stvar može zabraniti? Tako pa apsolutno A zato postoje karma. Međutim, i naprosto, zato postoji karma ovoga naprosto previše uznemirava umove ljudi i ljudi koji ne shvaćaju zapravo kolika emoć, to je moć toj seksualnoj energiji seksualna energija osim što je namijenjena reprodukciji namijenjena je visokom uzdizanju svijesti ako imate bilo kakav problem samo odite na kumbamelu vidjet ćete te jogije mislim na ove prave ima tamo i pozara da, da. bilo koju školu bilo kakve jogije, maja vadije, impersonaliste, ne mora biti nikakav vajšnava, nikakav Hare Krishna, ovo ono, ništa, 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 ni kršćani, ni on. Prave jogije, prave mistike. Pa ih pitajte o celibat, ljudi će vas pogledat, pa oni od malena prakticiraju celibat. I imaju moć i sposobnost da ako i žele imati seks za reprodukciju sa nekim, što se poneki put može desiti, ima toga u veskoj kulturi da žena želi baš od jogija dobiti sjeme. Ako jogi na to pristane, on samo ispušta jednu kap. Nemojte me pitati kako ispuštaju jednu kap, <laughs> da, da, okay. jer to je opisano u, u Šimat tamo <laughs> u tam tamliti je to opisano. Opisano je u nekim herme hermetičkim tekstovima, gnostičkim tekstovima, starim, gdje jogi ima tu mogućnost. Sad, da li je ta kap jedna kap, ili je to ono pet kapi u jednoj kapi, da. ali nije, radi se o tome da ni jedan jogi, ako juđe u tu djelatnost, neće u potpunosti ispustiti sjeme, jer ga on mjesecima mora ponovno obnavljati. Mm. I on to neće Učiniti. I pitajte bilo koga od tih pravih yogija, ne od ovih guruđija, boguđija u naokolo, koji glume nekakvu transcendenciju nego od pravih yogija, vidjet ćete da ću vam reći ono, gle bez, bez celibata ili barem bez reguliranog celibata, mm. postoji taj regulirani, ljudi misle ili je celibat ili nije. Nije, imaš celibat, imaš potpuni celibat, imaš regulirani takozvani celibat. Bez toga uopće nemojte razmišljati o napretku u duhovnom životu. To se ljudima može svidjeti i ne mora svidjeti. Ali to je, kao u, u slučaju i s ovim što smo rekli s onom Gajatri mantrom, to je istina. Znači, nema, nema potrebe da želimo, da bilo tko želi pokazati, prikazati bilo kakvu dominaciju mm -hmm. nad nečim ili nad nekim ili naše je pravo, nečije je krivo i tako dalje, nego tako stoje stvari. Mm -hmm. Tako stoje stvari. Izlazak sunca je izlazak sunca. Se nekom sviđa, se nekom ne sviđa, on je takav kakav jest. Mm -hmm. Jel? tako da ovoga to su tako nekakve stvari koje ovaj uh, mnogi isto jako puno ljudi u povijesti uh, je govorilo o tom celibatu Agrapa Agapa je govorio o tom Agripa Agripa je govorio o tom celibatu uh, ovaj, neki isto srednjovjekovni uh, uh, liječnici uh, iscjelitelji i tako dalje su govorili koliko je koliko je važno koliko je važno. I postoji jedan poseban ritual za čišćenje. Ja sam to radio ljudima nekim mm -hmm. i ovoga kojima su baš osjetili veliku promjenu, veliko poboljšanje. Znači, postoji jedan drevni, drevni ritual uh, povezan sa velikom bijelom ložom, bijelim masonstvom, ali pravim onim, ne ovim što ljudi misle tiranim nego baš pravim duhovnim gnosticima ovoga kako se čiste te takozvani lareve i te nečistoće one neće otirat požudu kao takvu jer požuda je smještena u srcu ne u spolnom organu tako da praksa će otjerati određenu vrstu požude ili će ju pročistiti ili će ju kanalizirati tamo gdje treba ići ali recimo taj ritual koji sam radio nekim ljudima su jako moćni rituali gdje se očisti gdje se potpuno može očistiti tan očistiti ta energija. Meni je fascinantno Aha. to što ti pričaš. Mislim, meni to rezonira, ali ljudi danas su toliko... Mislim, civilizacija je takva da ljudi su kompletno opsjednuti sa seksom i smatraju da je ono... Nisi cool ako nemaš ono, recimo, ne znam, do 20-te, 25 nisi imao seks, ti si ono totalni štreber. Dobro, Ljudi koji je... više ne žele seks, koji napune ne znam 50-60 godina, više ne osjećaju seksualnu želju, nešto nije u redu s tobom, moraš ići na terapiju. Naš ono gubiš seksualnu želju takav grozno. Je, takav je, takav <laughs> je pričing. No? Da, takav je pričing, ta, takva, je, takva je propaganda, ali gledaj, svaka osoba duboko u svom srcu može osjetiti je li nešto u redu, ili nešto nije u redu ja imam, neću reći ime tog čovjeka ali samo ću reći da to je to jedan od jako, jako, jako poznatih ginekologa mm -hmm. bio 70 80-ih 90-ih Deset za desetak godina penzije, tako znači jako, jako jedan poznati ovaj, ginekolog s kojim smo, moj pokojni otac i ja bili jako dobri prijatelji i koji je bio i ginekolog i kirurg i tako dalje strašna faca Uhum. A čovjek, ono, nevjerovat. I onda je on meni jednom prilikom rekao, a se točno sjećam tog dana, znaš kako, ko da je jučer bio. I onda je on meni rekao ovako, kada bi ti znao koliko puno ima mladih ljudi, pogotovo puno mladih žena, koje su izrazito lijepe i privlačne, a koje su došle i u 20. i u 25. i u 30. godine života, da nikad nisu imale muškarca, ti meni nikad ne bi vjerovao. To je bio onako, ka, nešto kako se ono kaže, muški razgovor. Mm, da, da, da. e, davno, to je dosta davno, ima puno godina da je to bilo. Ovoga, ali onda je on rekao, jer on je ginokolog čovjek koji radi 40 godina, ima tu praksu, znači čovjek o čemu govori, ako ko on ne zna, ne znam mm, ko zna. On je rekao da i masa ljudi koja govori o seksu, o ovome, onome, mi imamo izrazito velik broj ljudi koji to nikada nisu prakticirali da li iz duhovnih razloga, da li iz religioznih razloga, da li iz nekih psiholoških, terapeutskih razloga, to u ovom trenutku nije bitno. Ali mi imamo zapravo puno veći broj ljudi koji im taj seks ili uopće nemaju, ili ga imaju jako rijetko. Međutim, to je takva nekakva tabu tema, ili može svega takva nekakva sramota da, da. da ti to nitko neće reći. Da, da. To, mislim nema ni potrebe da ti kaže što su jako osobne, privatne da, stvari. Da, da. Ali to nije nekada, nekada se takav način života smatrao vrlinom, to je nešto što se isticalo kao da, da, da. Ono, znaš, Čisto, pobožna. čistoća, pobožna, to je bilo ono, to je bio veliki plus danas to ispada ono katastrofa, ali zapravo kada dođeš, ja znam, ja sam radio s puno ljudi, karmička analiza, astrološka analiza, odnosno tarot analiza, ovo ono i to, koliko ima puno ljudi zapravo koji tek u, u vrlo kasnim 20-ima, 30-ima, sredinom 300 tek tada ulaze i to uglavnom u bračnim zajednicama ili u nekakvim dugotrajnim vezama, ozbiljnim mm -hmm. vezama koje možda nisu papirom, ali su, imaju bračnog partnera i koji su ograničeni na jednog partnera i žive tako nekakvi malo smirenim po tom pitanju u životu, neuporedivo ih ima više nego što ova demonska civilizacija to pokušava da, da, prikazati. Da, dobra poanta. Da, da, da. Ja stojim iza toga i znam mm -hmm. a jako velik broj ljudi, jako velik broj ljudi za koje nikad čovjek u životu ne bi rekao, ali nikada ostali su ono virgo intakta. <laughs> virgo intakta. <laughs> I to je to, i u tome nema nikakvog problema, u tome nema nikakvog sramota, ali kad si seljak, mm -hmm. znaš, ali ne seljak koji radi, i postoji mm -hmm. razlika između seljaka i seljačine, kad si seljačina, onda jednostavno je to način izražaja gdje ti smatraš da to znači biti pravi muškarac ili prava žena. Mm -hmm. uh, ja se sjećam, imao sam prijateljicu jednu koja je imala majku koja je nju poticala da ima što više muškaraca, što više seksa, da bude moderna i tako dalje. I ona je meni osobno rekla, razgovarao sam s njom u Americi, mm -hmm. dok sam bio, dok sam živio jedno vrijeme u Americi. Onda ona je rekla, ja sam mislila da je moja mama cool, da je moja mama fantastična, a na kraju napravila od mene prostitutku. da. Kaže, ja sam mislila da kako je moja mama cool, ali zapravo napravila je kaos u mom životu. Mm. Jer me od malena tako učile, to je normalno ono. Pa dobro, ja ne kažem, svako ima pravo da odgaja svoje dijete kako hoće i svako neka živi svoj privatni, intimni život onako kako on misli da ga treba živjeti i ja, ono što smo sada govorili govorili smo o tom ne samo veskom principu nego općenito duhovnom ovo nije čak niti religiozni princip ovo nije nikakvo srednjovjekovno krćanstvo ili ne znam islam ne znam pa sad se brani nešto i ništa mm. ovo i zakrabuljeno ono i zakrabuljeno ovo i tako dalje ovo su duhovna načela ali gotovo nitko ljudima ne propovijeda ta duhovna načela, načela jer ih nitko ne želi kada su rekli Bhakti Vedanta s vami su vlastiti učenici u početku rekli ajme mi pravo pa da možemo mi maknuti ovaj četvrti princip da nezakoniti seks, ovo ono ovoga puno puno više ljudi bi nam dolazilo puno više ljudi bi prakticiralo on je rekao to ne dolazi u obzir to je srce duhovnog sistema mi ne možemo odustati od istine ako netko želi prakticirati to je njegova stvar Mm -hmm. Nećemo mi bježati od tih ljudi. I nećemo, postoji nivoj, što si rekao celi I postoji bata, nivoj, e? postoji postepene pripreme kako će neko doći. Dokada. Nećemo mi takve ljude smatrati ni ti lošima, niti lošima, niti ti kužnima ili ne znam nešto. Mislim, to je opet suludo. Tako to, je, je. je druga... To, to, je drugi, no, man, ništa je, potiskivanja nikome. E? Ta, ta, to, je, drugi, to je drugi, ekstrem, drugi, ekstrem. koji je potpuno nepotreban i, i, i nikada dobro ne završava ovoga, ali kada govorimo o važnosti celibata, kada govorimo o moći celibata koji taj celibat stvarno radi, onda on takav kakav je. Znači priznaje ga i personalna škola, i impersonalna škola, i razne hermetičke grupe, i gnostički kršćani, i gnostički ovoga, tibetanci, pa Mislim, i religija, islam, i kršćanstvo da. u kranju liniju, unutar braka. Oni, al, unutar unutar braka. I, oni idu baš na jake, oštre, zabrane, e, da, da. kazne, ovo i da. tako dalje. I ljudima danas u moderno vrijeme to je to jako neprihvatljivo, ne svima, ali mnogima. Da. Ovoga, tako da treba nekakav drugi pristup, a pa to je da nema nikakve sile, prisile, nikakvog osuđivanja ili ne znam čega, nego ljudima naprosto treba reći što funkcionira ovako. Ako želite da neke stvari stvarno mm -hmm. funkcioniraju, probajte to raditi na ovaj način ili regulirati na, na onaj način. Da. I ako netko smatra da će to njemu pomoć u duhovnom životu, da, da, je to nešto što bih želio i što bi mogao prakticirati, osoba će to prakticirati. Koga možeš natjerati da moli sve to ime? Na krunicu, na džapu, na ovo, na ono, nikoga. Možeš samo ljudima reći, ovo je jako dobar sistem, ako ga prakticirate tokom vremena, pravilno ako ga prakticirate, on će donijeti rezultat. Mm -hmm. Sigurno će donijeti. To je praksa. Praksa daje realizaciju, a sa Činandana Maharaj objašnjava. Realizacija je naše unutarnje oko. To je naša unutarnja snaga. Nama ljudi mogu, ja sam sada jako puno tih stvari rekao. Puno stvari smo rekao, ali ako netko to ne realizira, ako netko to ne osjeti, ako netko to ne doživi kroz praksu, ovo što ja pričam može Zaboravi biti samo teorija, ne, ne, ne. puko naklapanje, čista bezvezarija, u čemu pričaju ovi ljudi, koji frikovi neki daje, ono, idemo... Da, zato što osoba niti ima želju, da. niti motivaciju. Idemo ono, pogledati nešto normalno na Netflixa. Razumiješ i tako dalje. I to je ok Ljudi imaju pravo na to, međutim, praksa donosi rezultat. I to je to. Kao u matematici ili u fizici. Praksa donosi rezultat. Informacija, transformacija. Da, da. evo. Uh, nite puno ti hvala uh, na ovom podcastu i ne znam, Vidit ćemo se uskoro na drugom jednom podcastu o kusnim znanjima. Da. Do tada, sve najbolje u tom daljem radu i životu i puno ti hvala. Još Evo, želim ja vama sve najbolje u vašem radu i nadam se da će vaši ili naši gledatelji, kako da to kažem, da će dobiti nešto od ovoga znanja, nešto što će im moći pomoći u njihovoj svakodnevnoj duhovnoj praksi. Ja sam sigurna da hoće. Još jednom hvala. Olha. Wow. <sum>